Znači, danas pričamo baš o tome što je sad Ivana spomenula. A to je kako se mijenja naša perspektiva stvarnosti, ovisno o tome kakva je naša vibracija. E, međutim, to zvuči onako dosta komplicirano. I ja sam nazvala ovo predavanje kako biti najbolja verzija sebe. I zato ste svi došli. <laughs> Jer da sam to rekla, kako zadržati najvišu moguću vibraciju, ne bi niko došao. <laughs> zapravo pričamo o jednoj istoj stvari. Jer uh, kako biti najbolja verzija sebe? I šta mi zapravo jesmo? To je zapravo pravo pitanje. I ono što sam ja otkrila u zadnje vrijeme i što otkrivam kroz cijeli svoj život je da smo mi jedan skup navika. Jedan skup navika a uh, koji evo živi u ovom tijelu i skup navika, iskustava uh, pozitivnih, negativnih, skup odgoja, riječi, događanja i svega ostalog. Međutim ono što mi zapravo jesmo je jedan ogroman spirit koji živi u ovom tijelu, koji živi u ovom životu, koji je došao tu da se igra na ovu zemlju, u našu stvarnost. Ono što je najzanimljivije kad krenemo bilo kojim duhovnim putem je da ćemo shvatiti da smo mi zapravo sve. Mi smo sve. Mi u našoj srži sadržimo apsolutno sve mogućnosti. I kad pričamo o jogi, pričamo o šivi šakti i tako dalje, ali mi danas ćemo zapravo pričati o jednom normalnom životu, o jednom običnom životu koji nije nužno jogijski u ovom nekom smislu koji to u zadnje vrijeme doživljavaju ljudi, a to je joga je razvališ svoj mat i onda skačeš po njemu dva sata. To nije joga. Ono što joga jest je ujedinjena volja. Doći ćemo do toga što je to točno i kako to dobiti. Ali ono što bih htjela naglasiti danas je da mi jesmo sve i da mi možemo biti apsolutno sve. I a, kad kažem sve, to znači da mi u sebi sadržimo i majku i ljubavnicu, i muškarca i ženu, i vilenjaka, i staricu, i dijete, i ubojicu, i alkoholičara, i ovisnika, i nešto najljepše što ikad možemo zamisliti. Sve to skupa mi imamo u sebi. I Zadnje vrijeme sam se ja bavila nekim praksama koje su to potvrđivale i bilo mi je strašno zanimljivo osvijestiti da neke strane moje osobnosti koje možda nisu nikad izašle van na vidjelo zato što nije bilo potrebno, nije bilo takva okolnost se nije dogodila, one su i dalje tu. I kad kažemo da smo mi sve, onda kažemo i da smo mi sve što je oko nas, jer znači, naše okolnosti nisu izvan nas. Naše okolnosti su jednako tako dio nas. I a, naše iskustvo života je isključivo i samo naše unutarnje iskustvo života. I kad pričamo o manifestiranju stvarnosti, mi pričamo o tome da manifestiramo apsolutno sve oko sebe kroz sebe. Međutim ne moramo uopće u to vjerovati. znači mi uopće ne moramo ići daleko toliko da kažemo, OK, ja sam sve ovo stvorila nego možemo samo reći ok, ja definitivno gledam život iz moje perspektive onako kako sam ja sad, onako kako a, sam ja u ovom trenutku, kako je moje stanje, takav je svijet izvan mene. I mislim da ćemo se tu svi složiti, da zapravo ne postoji objektivna stvarnost. I kad čujemo onu slavnu rečenicu kako unutra, tako izvana, odnosno kako dolje, tako gore tojest kako na nebu tako na zemlji mi zapravo razumijemo da je to a, definicija toga odnosno to je jedan pjesnički izraz toga da mi percipiramo našu stvarnost ovisno o tome kako smo mi taj čas te sekunde i mi jesmo skup naših navika mi smo skup naših ponašanja i razmišljanja i time ćemo se danas baviti kakav je to skup i kako s time raditi ne. A ono što jest naše ponašanje i razmišljanje je zapravo znači, skup naših navika, obrazaca, ponašanja, iskustava, pozitivnih, negativnih. Odnosno, ne postoji pozitivne i negativne iskustva, postoji samo naše tumačenje tih iskustava. A, mi smo skup naših odgoja, naših impresija, svega ono što je ušlo u naše polje. I kad ja kažem ja, mm, ja nemam pojma kako će moj ja biti sutra i kako će reagirati na istu ovu stvar koja se dogodila recimo danas. I ponekad te brutalno iznervira što se tvoja maca popiškila na tepih i dobiješ nervni napad kad se to dogodi i ščupaš joj glavu. A ponekad si ekstra dobre volje i kažeš me nje i gurneš to u veš mašinu i totalno zaboraviš da, si, da se išto tu dogodilo. Ja tako. Evo. Ja. Ili kad si tužan vidiš samo sve kroz oči tuge i najljepša vijest, samo mali osmih možda eventualno uspiješ napraviti. E, ono što je nama zanimljivo za, današnje, za današnju lekciju je da kad si ljut vidiš sve kroz oči ljutnje i to svi mi jako dobro znamo. Međutim, ono što je također zanimljivo je da kad si ljut e, događa ti se, događa ti se više okolnosti zbog kojih se ljutiš. Dakle. Odnosno što se tu dogodilo, ti zapravo primjećuješ više okolnosti zbog kojih se ljutiš. I naljutite to maca koja ti se popiškila na tepih versus ne naljutite ta maca koja se popiškila na tepih. Ako si ti već u stanju ljutnje došlo doma sav a onda je sve, sve, sve ide u ljutnju. Ne? I mi zapravo pojačavamo tu našu ljutnju. Svima je nama taj, ta situacija jako jasna. Koliko gluposti smo u životu napravili. <laughs> Samo zato nismo bili dobre volje. <laughs> I taj čas sam bila živčana i sva što sam joj rekla. A zapravo uopće, uopće to nisam mislila. Je tako? Koliko puta smo si to rekli? E. Međutim, mi smo u toj vibraciji ljutnje zapravo. I... A, Vibracija svakakva, a ova je jako zanimljiva jer jako dobro poznamo i jako puno gluposti napravimo pa onda poslije se žderemo, pa zato sam ju uzela za primjer. Ali svaka vibracija ima tendenciju da samo sebe pojačava. I mi zapravo konstantno osnažujemo stanje u kojem jesmo. Mi smo kao mali perpetuum mobile koji <laughs> samo ide, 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 ide. I onda se sjetiš svih onih ljudi koji cijeli život provedu žaleći se. Sve je nešto loše i ili drama je, stalno je neka drama. Ili ja sam žrtva cijeli život, ja sam žrtva. Svoje djece, svoga braka, svoga posla. Tako. Znači, šta si ti duže u stanju jedne vibracije, to se ona pojačava i pojačava. I to stanje postaje sve snažnije. I tako se znaju ljudi uvaliti ove stalne obrazce, koji onda furaju cijelo vrijeme, koji zapravo nikad ne prestaju. Ne? I... Uh, što si ti duže u tom stanju, ta tvoja vibracija počinje manifestirati stvari oko tebe. Odnosno, ti počinješ vidjeti i primjećivati ono što ti je u toj danoj vibraciji zanimljivo. Znači, ako si ljud primjetit ćeš sve što te nervira, A ako si sretan primjetit ćeš kako ptice pjevaju. I zapravo ćeš na taj način, i na puno drugih, ali i na taj način manifestirati oko sebe te okolnosti i te situacije koje ti dokazuju da si ti u pravu i onda pojačavaju to tvoje stanje. I tako mi, mislim, tako radi kreacija, tako, tako, mi radimo. To je, to je jedan a, pogon koji mi imamo unutar sebe, koji je jednostavno takav. I a, kreacija radi i, i, cijeli ta i cijela magija radi u krajnjoj liniji na tome da ti odlučiš u kojoj si ti vibraciji i onda ti djeluješ i razmišljaš i tako dalje, djelovanje i razmišljanje zapravo jedno te isto, djeluješ i razmišljaš iz te vibracije i to je zapravo klopica za tu vibraciju. Znači, tvoja vibracija onda papa pa, to što se tebi događa i sve se više i više više oznažuje. I svaka tvoja akcija, znači, ili tvoje ponašanje, ili tvoje razmišljanje je tvoja potvrda da ti zapravo želiš ostati u tom stanju. I ako si ti ljut i onda još više poludiš, ti zapravo potvrđuješ da želiš ostati u tom stanju. Ili ako se želiš promijeniti jer si dovoljno svjesno biće, onda zapravo daješ, glumiš vibraciju koja ti treba da bi ti postigao to stanje i onda se ona pojačava. I zapravo mi manifestiramo svoj život na taj način i kad to znamo onda možemo manifestirati život kakav želimo odnosno biti najbolja moguća verzija sebe zašto zato što da bismo mi imali život kakav mi želimo mi zapravo želimo biti u vibraciji koja će nam donijeti te okolnosti u koje ćemo mi primijetiti te okolnosti koje mi želimo i e, da bi se to dogodilo ti želiš znači pojačati tu vibraciju koja ti treba a to je uvijek stanje u kojoj si ti najbolja moguća verzija sebe. Jer ako ti želiš da tvoj život bude super sretan i super uspješan i super šta god već, ti želiš biti prvo najbolja moguća verzija sebe da bi onda mogao imati okolnosti koje tvoja najbolja moguća verzija primjećuje i dobiva. I ono što je vrlo bitno kod ovog, vrlo mi je zanimljivo kad sam stavila ovaj naziv tog, tog predavanja, budi najbolja moguća verzija sebe, Šta bi rekla moja okolina <laughs> na to da ja nju pitam, šta ti misliš okolino moja, koja je, naj, ko je najbolja moguća verzija mene? I a, to nije odluka okoline. Tako da a, trebamo, trebamo znati da najbolja moguća verzija sebe smo samo mi za sebe. Znači niko drugi ne može odlučiti za tebe šta je najbolja moguća verzija. I mi znamo da u prelomnim trenucima u našim životima mi ponekad, ne znam, damo otkaz ili napustimo neki brak ili nešto i onda naša okolina kaže joj, ba nije to dobro za tebe, od čega ćeš ti živjeti, bla bla truć, a ti znaš duboko iznutra da je to najbolja moguća odluka za tebe. Ali to niko drugi umjesto tebe i osim tebe ne može znati. I... Uh, kad uzmemo u obzir da smo mi sve i da možemo biti što apsolutno što god hoćemo, mi zapravo m, jako možemo proširiti svoj um prema tome šta bismo mi htjeli u životu. Jer ja vrlo često sa ljudima imam ovakve neke razgovore, šta bi ti htio? A, I ljudi budu jako skromni, jer kao, naš ja ne znam pjevat, ja ne znam crtati, ja ne znam računat, znaš, ja sam ti malo ljena, znaš, ja sam ti tvrdoglav, bla, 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 bla. Mi zapravo kao ljudska bića imamo Relativno malo ograničenja, imamo fizička ograničenja, ok, imamo gravitaciju i možemo sad o tu oko tome pričati, ali imamo gravitaciju, imamo tijelo, imamo neke zakone fizike i tako dalje i to je sve ok. Međutim, osim toga, sva ostala ograničenja su u našoj glavi. Imate poznatu rečenicu koju su mnogi poznati ljudi pričali puno puta, a to je uh, uvjeri se da nešto ne možeš i ne možeš ili uvjeri se da nešto možeš i možeš i kad ideš testirat tu tvrnju ona je doista fantastična i ono o čemu ćemo mi danas zapravo pričati i što joga zapravo jest, a, jeste ujedinjena volja i mi smo već puno puta taknuli tu temu Ujedinjena volja je udinjenje našeg svjesnog i nesvjesnog, našeg ja sa okolinom, bla, bla, sva što tu ima nešto. A ono na što ćemo se danas fokusirati je ujedinjena volja je zapravo ponašanje i razmišljanje u skladu sa onim što mi hoćemo. Sjetimo se da je ponašanje i razmišljanje skup navika i obrazaca. Okay? Tako zvana karma. I mi u ovom našem... U svakodnevnom životu ja čujem, joj, to mi je karma, ja imam tešku karmu. <laughs> Ili imam laku karmu, to još niko nikad nije rekao, ali uglavnom im imam tešku karmu. Šta to znači? Karma znači akcija. Akcija je potvrda našeg vibracijskog stanja. Jel tako. Akcija je alat za bivanje u ovoj našoj gustoći. I akcija su naše ponašanje i razmišljanje. Malo prije sam rekla da je to isto, ali sad ćemo to razdvojiti. Zato što ponašanje bez razmišljanja i razmišljanje bez ponašanja ne ide. E. Anyway, znači mi možemo promijeniti, možemo odlučiti, znači upogonit svoju volju i promijeniti naše ponašanje i razmišljanje. I to je yoga, i to je duhovni put. I to je samo razvoj, i to je self-help, i to je sve što jest. Znači, promijeniti naše ponašanje i razmišljanje da bismo mi bili sretniji i da bismo posljedično manifestirali još bolje okolnosti u našem životu. I, uh, ono što je namo na početku, nazovimo problem, je zapravo razlučiti iz cijelog tog kaosa naši, našeg ja, šta mi doista jesmo, znači koje naše navike uh, su stvarno dominantne, jer ima ih puno. Ne? koja naša iskustva su nas doista izgradila, sve te neke stvari nama je jako teško, teško razlučiti da bismo uopće krenuli u mijenjanje ne? i onda naravno, kao i uvijek, mantra svih mojih predavanja je moramo meditirati da bismo to shvatili. Ne? I tome zapravo služi meditacija, da mi upoznamo same sebe da mi počnemo monitorirati naše ponašanje i razmišljanje jer ljudi to nisu naučili, a trebali su od malena biti educirani da raz nadgledaju svoje misli. E. I u trenutku kad nama treba novo ponašanje, da bismo sagradili novi život, treba nam novo ponašanje i razmišljanje koje će nas dovesti do novih navika koje će onda sagraditi novo ja. I mi ćemo tada postati skup novih navika, onih koje mi hoćemo. E. I to je znači cijeli taj put joge. To je to joga, je to je novi ja, to je onaj ja kojeg ja želim da ja budem. E. I to je to ujedinjenje naše volje, kako bismo mi bili najbolja verzija sebe i onda posljedično manifestirali sve što treba. E. Znači, joga samo po sebi kao riječ, to svi već znate, a, znači ujediniti, i ujediniti to iznutra i izvana, ponašanje i razmišljanje, odnosno ujediniti našu volju. I joga yoga sutre, o kojima danas zapravo pričamo, iako je ovo postalo mnogo, mnogo šira tema, i Patanđali je to znao, doći ćemo i do toga, znači yoga sutre su priručnik kako napraviti ovo o čemu mi pričamo. I kad čujete Uh, da su yoga sutra filozofsko dijelo onda ljudi kažu joj, to je filozofija, to nije za mene uh, filozofsko djelo da zato što idu puno, puno, jako duboko, ali to je zapravo praktični priručnik za nas, za svakog čovjeka pona osob ja. i tu su nama date upute kako da promijenimo naše ponašanje i razmišljanje i onda mi zaključimo da joj, to je nama jako teško Puh, ko će to sve čovječe uh, i onda nam se to ne da i onda dolazi moja legendarna izreka, a to je ljenost je jedina prepreka jogi. <laughs> a zašto smo ljeni? Zato što ne želimo promjenu. Uvijek je isto, ali promjena je jedina konstanta. Tako da mi zapravo nemamo izbora. I onda možemo se mijenjati ili u skladu sa svojom voljom, ili u skladu sa nevoljom, odnosno neujedinjenom voljom, sa slučajnostima, takozvanim, odnosno krivim manifestacijama našeg uh, bivanja tu ne. Anyway, znači, volja nam je ključna. Volja, znači odlučio sam nešto i to ću onda i napraviti. I to mi u jogi zovemo tapas. Uh, ponekad se prevodi kao disciplina, ali to nije pitanje discipline, to je pitanje odluke. Znači, ako mi nešto odlučimo i damo toj odluci energije, onda će se stvari pogoniti u tom smjeru. Ako mi nešto odlučimo i kažemo ja ipak ću sutra onda se stvari neće pogoniti u tom smjeru, ne. I a, ta famozna karma, a, koja je tako krivo prevedena, je zapravo karma kao akcija i alat za mijenjanje samoga sebe, ne. I kad uzmemo u obzir ovo sve o čemu smo sada pričali, a to je da smo mi skup navika ponašanja i razmišljanja, to je zapravo prilično jednostavno promijeniti svoje navike, ponašanje i razmišljanje. Je li tako? Ne moraš se ponovno roditi da ne bi bio više tvrdoglav ili da ne bi bio više ljen ili da bi bio... Čak i bolestan. Danas se nećemo baviti s time, ali čak i to. E. Znači, razmišljanje i ponašanje. Razmišljanje bez ponašanja neće donijeti nikakve rezultate i to smo vidjeli tisućama puta da, gle, možeš ti voliti sve životinje na svijetu, ali ako jedeš meso, sorry stari, dokazuješ da ne poštuješ svoje vlastito mišljenje. Ali isto strano, a, i, i s druge strane, ako si ti najzadrtiji vegan, ali doma urlaš na svojeg muža i, gle, džaba ti je, ti dokazuješ da ne slijediš ono što si rekao, a to je da su sva bića vrijedna ljubavi. Znači, razmišljanje i ponašanje, moraju biti usklađeni to je ujedinjena volja e. i najsnažnija kombinacija za usklađivanje našeg razmišljanja i ponašanja je kombinacija ljubavi i volje e. odnosno ljubav kojom upravlja volja i u odličnim situacijama kad se mi bavimo nečim što jako volimo što je naša strast onda mi to imamo spontano ne moramo se puno truditi znači ako ti voliš pjevat to je i ljubav i volja znači ne treba ti puno volje ti ćeš pjevati jer voliš pjevat <laughs> ne trebaš uložiti dodatni trud ne. međutim nije sa svim stvarima tako ne. A, međutim ono što znamo je da kad si ti prožit ljubavlju prema tome šta radiš i prema toj svojoj odluci i kad si ti upogonio tu svoju volju da održiš svoje obećanje da ćeš napraviti to što hoćeš, kreacija ti otvara sva vrata. Znači kad si ti čisti izvana i iznutra i kad ti živiš ljubav i kad daješ sebe i sve što imaš u nešto što se tebi čini kao viši cilj, e sve dobiješ, a apsolutno sve. Ono od auta nadalje, mogu vam poslije ispričati to, ali... <laughs> znači, sve mudre knjige, počeš i od ovih pličih tipa alkemičara i tako dalje, vam priče o tome da kad, kad prepoznaš ono što je tebi, što tebe pali, ono što je tvoja strast, što je tebi bitno, i slijediš taj put, to je važno, znači nije samo pitanje prepoznavanja, nego moraš uložiti akciju, on se ispred tebe odmota i puno puta ste čuli famoznu kravljevu izreku a to je za čistu volju neopterećenu svrhom svaki je put savršen šta to znači čista volja to znači usmjerena volja znači nemaš dileme da hoćeš to šta hoćeš ja sam odlučio ja ću sad to napraviti ne neopterećeno svrhom radimo bez očekivanja nagrade radimo zato jer želimo raditi to voliš pjevati pjevat ćeš jer želiš pjevat no, radiš za društvo šta god radio radit ćeš zato jer želiš raditi i uh, svaki je put savršen znači da ti kreacija neće stavljati nikakve prepreke na put i naša volja odnosno naša strast će proći sve prepreke neće ih ni primijetiti zato što ćemo mi vidjeti samo one okolnosti koje su u skladu sa našom vibracijom Evo. naša vibracija u stanju strasti je prilično pa recimo visoka Recimo, Patanjali nije imao potrebu ovo zadnje opće napomenuti da je svaki put savršen, zato što on to podrazumijeva i on kaže uh, paket se sastoji od abjase i vajragije, znači stalna akcija i nevezivanje za rezultat. To je način na koji mi manifestiramo najbolju moguću verziju sebe. E sad, znači, yoga sutre nije filozofsko dijelo, priručnik, kako biti najbolja verzija sebe i kako posljedično manifestirati svoj život. U čemu priča Patanjali u Yoga Sutrama? Priča o jako puno stvari, ali mi ćemo se danas baviti samo sa jednim malim, malim, malim djeljem, Zapravo samo sa jednim stihom, <laughs> točnije rečeno. A, Patanjali priča o, še, o osam udova, odnosno krakova joge. Odnosno o osam praksi potrebnih za ujedinjenje naše volje odnosno za to stanje joge. Osam praksi koje su nam potrebne da bi sagradili novo ja, da bi sagradili naše odabrano ja, odnosno najbolju verziju, moguću verziju sebe. I ja kad to predajem, jedan genijalan učitelj je to jedanput put objasnio kao babušku, znači ona lutka u kojoj ima puno lutaka. I babuška ima vanjske krakove i unutarnje krakove koji su zapravo nama nevidljivi vanjski krakovi a su jame ni jame, asane i prana jame, objasnit ću vam to, nije. ne morate pamtit. A unutarnji krakovi su prati darana, dijana i Samadi. Znači u središtu naše babuške, skriveno ispod svih lutkica, je samadi famozno prosvjetljenje. I danas se uopće s time ne bavimo, a, možda malo, ali na je jedan skroz drugi način. Znači, kad mi kažemo samadi to prosvjetljenje, to, to je zapravo uranjanje, to je pravi prijevod te riječi. E, možemo ga nazvati oslobođenje i tako dalje tako dalje. U kabali će vam reći da si dignuo veo zaborava zapravo. U jogi će vam reći da si e, našao put, odnosno da si e, preskočio avidju. Odnosno, avidija znači ne vidjeti, ne vidjeti svoju pravu prirodu. I a, u središtu babuške, u tom samadiju, zapravo čući informacija da smo mi besmatni spirit. E. I u tom stanju kad mi to doista shvatimo, ispoznamo i tako dalje, svi naši problemi uopće više ne postoje i mi znamo da ne umiremo i mi ništa, ništa nas ne zanima zapravo. E. I to nije stanje u kojem ćemo mi živjeti. Što kaže Jengar, ne možeš ti u tom stanju trčati za autobusom. Niti je to ideja, nije ideja prosjetljenja da ti budeš u stalnoj ekstazi. I samadiji traju neko vrijeme. Dobro, osim onog grande samadija, ali dobro, to ne znamo, pa nije ni bitno. Ne. Da bi ti došao do samadija, do tog vrhu naravnog stanja, svaki duhovni put koji te vodi do tamo, svi te vode do tamo, kaže chop wood, carry water, odnosno cijepaj drva, nosi vodu imaš ti za veslat do tamo, ali radi osnovne stvari. Nije ideja uh, da će te tu dovesti nešto uzvišeno, neke prakse, ne znam ja kakve, nego prvenstveno ono čime se mi danas bavimo, a to je ponašanje i razmišljanje, odnosno jame i nijame. E. No, da bismo mi došli do, unutra do našeg središta babuške, Znači, da bismo mi došli do prosvjetljenja, moramo biti u stanju meditacije. E, kad kažemo stanje meditacije, to je sedmi krak Dijana. E, to je ono stanje u kojem um kontemplira samoga sebe. Međutim, to je stanje koje se zapravo dogodi spontano. I mi kad pričamo o meditaciji, mi zapravo ne pričamo o tom stanju. Mi pričamo o sjedenju koje dovede u to stanje. E, odnosno o koncentraciji. I to je šesti krak šesta babuška koncentracija, odnosno fokusiranje na jednu točku, šta god da to već bilo. Meditacija na dah, na stomak, na vrh nosa, na sjeću, na bilo šta. Ne. To su sve unutarnji krakovi joge, odnosno unutarnji krakovi koji nas dovode do, do nekog stanja želje noge. Da smo mi došli do koncentracije, jedino što, mi, jedino što moramo napraviti je povući osjetila unutra. Odnosno, napraviti peti krak joge, to je pratyahara, ili ti kontrola osjetila. Naime, osjetila naša, vid, sluh, dodir, sve te stvari, služe za snalaženje u ovoj gustoći u ovom našem materijalnom svijetu. I, uh, međutim, naš um voli tumačiti informacije koje mi dobijemo kroz osjetila. E? I onda naš um vrlo često postaje rob naših osjetila. I, uh, na primjer, ne znam, čuješ negdje neki šu, šušanj i sva tvoja pažnja, hu, momentalno ide tamo. Ne. Ili, puno puta smo pričali, namirišiš kavu i onda odreagiraš cijelim tijelom. Pri čemu, jedna stvar je dosta, dosta bitna, to je tijelo nema svoju volju. To je cijeli tvoj um odreagira cijelim tvojim tijelom. Znači, tvoj um traži tu kavu, ne tvoje tijelo. Anyway, znači osjetila su tu da bi mi pipkali, dodirivali, namirisali, okusili, poslušali, vidjeli ovaj svijet. I ona sama po sebi nemaju, nemaju tumačenje u građanu unutra. Naše tumačenje je tumačenje našeg džure i ono je opet uh, posljedica naših navika, iskustava, vasana, samskara i tako dalje. I samo se sjetite onog primjera kad Uh, pas trči prema tebi na livadi. Kako ćeš ti reagirati? Ovisi isključivo i samo o tvojim iskustvima do tada. Ako je tebe neki pas nekad ugrizo, ti ćeš pobjeći glavom bez obzira, ako imaš doma tri psa, super si ti meni. E. Znači, tvoja reakcija na osjetila je zapravo isključivo i samo filter tvoj puma. E. Uh, da bismo se mi igrali sa našim umom, mi zapravo koristimo dah. I tu sad dolazimo te, do te vanjske babuške, četvrte po redu. Znači, da bismo mi upravljali umom, treba nam dah, zato što je dah najvidljivija veza uma i tijela. I uvijek, mislim, primjeri su vrlo jednostavni kad to, ka, kakav ti je dah kad se bojiš, ne? da li je stao ili je jako ubrzan. Ne? Znači, Tvoj dah se mijenja ovisno o tome kakva je tvoja percepcija stvarnosti. I mi zapravo treniramo kontrolirati dah da bismo onda posljedično kontrolirali um. I to je četvrti krak joge, takozvana pranajama. A što nam treba za pranajamu? Za pranajamu nam treba tijelo koje sluša. I u jogi se mi bavimo asanama, trećem, trećim krakom joge. I ne čine naše tijelo čvrstim i snažnim. I ono što ne rade, a što druga gimnastika ne radi, je um, poboljšavan naš živčani sustav. I naš živčani sustav, kad mi krenemo ovim našim duhovnim putem, dobiva puno, puno više energije. I naše tijelo zapravo mora biti sposobno primiti tu energiju i s njome upravljati. Inače je overwhelming. Znači, znate i sami da ponekad nakon prakse joge budete, bude vam tumač, ono, bude vam nešto previše. Živčani sustav nije bio spreman na takvu dinamiku. E. E, ista stvar je sa tim našim čudnovatim iskustvima koji se počinju događati u tim unutarnjim babuškama, e, unutarnjim krakovima joge. E. Međutim, ono što nas danas zanima su prva dva kraka joge, vanjski dijelovi babuške, najvidljiviji dijelovi, a to su ponašanje i razmišljanje, odnosno jame i nijame. Često ćete čuti da je to deset zapovjedi, čućete hrpetine loših prijevoda, to je kontrola, to su pravila ponašanja, to je sve ono na šta nama lagano krene bunt, meni barem. Jer čim su to neka pravila ponašanja, samim time to znači da Uh, je neko stavio tu ta pravila i tra la la la, -la i krene, krene, otpor našeg đure. Jer krene uvijek jer se mi želimo mijenjati. Ali anyway, ono što je bitno kod jama i nijama nije ih bitno prevodit, nego je bitno znat da one nemaju apsolutno nikakve veze sa moralom. Nikakve veze sa okolinom, osim ono što mi manifestiramo. Ali znači jame i nijame, ako ćete išto zapamtiti iz za ovog sešena danas, to je ovo. Znači, to nema veze s moralom. Znači, ti odlučuješ biti nenasilan i iskren i pošten ne zbog drugih, nego zbog sebe. Znači, svo naše ponašanje koje ćemo sad sve naše upute koje ćemo sad iznijeti što je isto krivi prijevod ali nije važno, su tu da bismo mi bili zadovoljni. Ne da bi naša okolina bila zadovoljna, jer nekim stvarima neće okolina baš biti zadovoljna, možda. Neći ja. Znači, jame i njame su upute za sretan život. Jame i njame su zapravo osobine koje mi njegujemo u našem svakodnevnom životu. I... Neke od ovih uh, osobina koje ćemo danas proći, nekima će biti nove, možda. I ono što je zapravo ideja, m, čak i one koje nam nisu nove, m, pozvat ćemo se da možda malo preispitamo uh, jes, jesmo li stvarno to utvrdili to znanje kako spada. Ne. Znači, te su osobine uh, nam dane tu, te upute su nam dane tu, da polako krenemo mijenjati naš sustav, našu vibraciju i e, naše ja na najbolju moguću verziju sebe, na nove oblike ponašanja i razmišljanja kako bismo onda manifestirali pametnije. I zapravo, mi ni su često, ja ih vidim kao totalno romantičnu ideju kako bi svijet trebao izgledati. Znači, jednu totalno utopističku romantičnu ideju kako bi čovjek trebao živjeti. E, jer je to zapravo isto. Znači, kako bi svijet trebao izgledati je upravo ono kako bi čovjek trebao, nazovimo, živjeti. Da bi bio sreta. I e, tu je taj znak jednakosti, jer onako kako ti razmišljaš i radiš, tako svijet tebi izgleda. I kad pričamo o tih deset, nazovimo zapovjedi, sad ćemo ih samo brzinski proći, ali onda ćemo ih malkice, malo, malo, ćemo dublje ući unutra. Znači, pričamo o prvom graku joge, znači tom najvidljivijoj je toj našoj lutkici, koja se sastoji od pet osobina, a, koje kažu Ahimsa, Steja, Satya, Brahmačarija, Aparigra. Bla, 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 sanskrit. <laughs> Ahimsa je ne nasilje. Asteja je uh, iskreno ljubivost. Uh, pardon, Asteja je ne krađa. Satja je iskreno ljubivost. Čarja znači ne gubiti energiju u zalud. I graha znači ne nagomilavati predmete, ljude i sve ostalo. Znači, ne nasilje, ne krađa, iskrenu ljubivost, ne gubljenje energije i ne stvari. Sve počinje sa ne, zanimljivo, jel da? Kad pričamo o nijamama, znači o tom drugom kraku joge, o toj lutkici koja je unutra, to je jedan malo više unutarnji rad, jedan proces koji ćemo, može više biti na razmišljanje, mada obje stvari su i razmišljanje i ponašanje. Znači, nijame, kad pričamo o njima, pričamo o sauči, santoši, tapasu, svadjaji i išvari prani dani. Znači, sauča znači čistoća, santoša znači zadovoljstvo, tapas znači disciplina, svadjaja znači učenje o sebi, to je ovo što mi sada radimo, išvara prani dana znači povjerenje da sam ja više od ovog malog tijela. I a, to su zapravo sve osobine To su sve osobine uh, koje mi želimo njegovati kako bismo ujedinili našu volju. Kako bismo ujedinili to ponašanje i razmišljanje. Odnosno kako bismo radili karmu ili akciju koja podržava našu sreću. I sjećamo se da karma uh, u ovom lajičkoj varijanti znači nekakva posljedica posljedica naših akcija je definitivno vezana uz naše akcije. Tako. To znači da sa dobrim akcijama radimo tu dobru karmu. Malo plitko, ali nema veze. Eto. I sve ove osobine o kojima sam pričala su zapravo međuovisne. Jer kad je netko zadovoljan on neće ni krasti ni lagati ni vrištati na druge ni mučiti male životinje ni bacati petarde dobro to s petarda majde ali <laughs> kad imaš ili to kad imaš dovoljno i znaš da imaš dovoljno je to je problem što mi stalno mislimo da nemamo dovoljno nečega ali dobro znači kad imaš dovoljno i znaš da imaš dovoljno nećeš nagomilavati više od toga kad živiš svoju strast, nećeš gubiti energiju u tako? Znači, kad ti živiš svoju strast i fokusiran si u to da utrošiš u tu svoju strast, ti nećeš davati energiju van. Ti ćeš svu svoju energiju čuvat za svoju strast ili praksu ili šta god već. Šta god to bilo. Mi danas pričamo o jogi, ali zapravo pričamo o našoj volji, o jednom ljudskom stanju. Ne? Uh, znači, tvoja strašta goda je kuhanje, pjevanje, jahanje ili praksa, duhovni put, šta god da ona je, ona traži puno tvoje energije i kad se ti živiš to, onda ti ništa drugo, stvari koje ti nisu dovoljno napete, neće uzimati energiju, jer im nećeš dati. I ako ne njeguješ s druge strane kvalitetno ponašanje i razmišljanje i ako ne živiš svoju strast i ako ne radiš stvari koje bi ti zapravo volio raditi, tvoj um postaje nemiran i uh, monkey mind i to smo puno puta spomenuli monkey mind je taj majmunčić u našoj glavi koji stalno čita vrti skače okolo on nema nikakav fokus znači naš đuro nema nikakav fokus i on manifestira nasumično. <laughs> znači, on skače sa predmeta, sa čula, na želje, na navike, na svašta. I ti nemaš pojma što se u tebi događa. I onda naravno da manifestiraš u svom životu stvari koje ne želiš. Zato što ti fokus je na krivom mjestu. Fokusa, kad ga nema, on je na krivom mjestu. Zato što ti nisi ujedinio svoju volju i nemaš <laughs> laserski precizan vid <laughs> koji gleda tamo gdje ti hoćeš. Ne? S druge strane, ako živiš ovaj običan život ko šta mi živimo jer smo tako nažalost odgojeni, A, mislim, znaš i sam da ako si lagao, trošit ćeš hrpetinu energije da zakrpaš tu laž. Ako si ukrao, brinit ćeš se da te ne ulove i projicirat ćeš u svojoj glavi horor scenarije. Ako se osjećaš kriv, krivit ćeš sve oko sebe. Jer vidiš samo krivnju, naravno ćeš krivit sve oko sebe kad ti to je ono na što je tvoj um fokusiran. I ako si varao ženu, gle, skrivaš se, trošiš lovu i energiju i vrijeme da sakriješ tu prevaru, skrivaš mobitel, bojiš se, brineš se, mislim sve to skupa te vodi u potpuni kaos. I mi to sve znamo, ali to je kao normalno, ali to nije normalno, smisao života našeg, je da se igramo s ovim što nam je dano, u smislu dano nam je sve na raspolaganje. Znači, naša stvarnost je nama dana da je mi modificiramo kako hoćemo. I svaka, ali apsolutno svaka, religija, znanost, kako god hoćemo nazvat te drevne uh, pametne spise i filozofe, kažu ovaj život je igra. Lila, Sjećate se toga. Lila je predstava, show u kojem smo mi glumci i mi smo tu da se igramo i da živimo tu igru, a ne da se brinemo o predmetima i da se brinemo jer smo lagali i tračali i bili zločesti. Okay? nego da se igramo i uživamo u tom životu. To smo zaboravili potpuno. Znači, uživanje u životu ja ne čujem nigdje. Nikakvo uživanje, niko nas ne uči da uživamo u životu. Svi nas uče kako moraš, šta trebaš, kako bi ja htio da ti radiš. E. Um, anyway, znači, ako si bilo šta napravio što zapravo nije u skladu sa tvojom prirodom, a vidjet ćemo da ovih deset osobina nas vraća u sklad sa našom prirodom, um, biti će nam u glavi kaos. Na primjer, evo vam primjer. Znači, sad ćemo zatvoriti oči na trenutak. Izat ćemo tri udaha i izdaha. I sjetit ćemo se kad smo zadnji put lagali. Kad si zadnji put lagao, nije nužno da je zadnji, a neki kojeg se sad sjetiš. I onda pozovi tu vibraciju i probaj se cijeli napunit sa tom vibrom kako ti je bilo jer si lagao i osjeti ako je sav tvoj fokus bježao na to. Možeš primijetiti koje su posljedice bile te laži. I uzet ćemo jedan udak. I vratit ćemo se tu. Znači sad smo osjetili mm, koliko energije je uzela jedna mala bezvezna laž. Najčešće su naše laži vrlo benigne i bezvezne. Nekom si rekao da imaš doma majstore jer ti se nije dalo ići na kavu. Ili nisi naučio svoju lekciju španjolskog <laughs> i onda ti stvarno dođu majstori. <laughs> e, ali, dakle, ono što je bitno je uh, primijetiti koliko puno energije je uzela jedna mala laž sva ta energija je mogla biti slobodna za konstrukciju nečeg kvalitetnog u našem životu i kad mi krenemo monitorirati koje sve navike čine naš ja ono što je prvo i osnovno na šta bacamo fokus su uh, zapravo te nekvalitetne navike koje imamo i ponašanje obrasci i tako dalje jer nam one sisaju energiju. Znači mi kad nešto ukrademo, gle, ta vibracija je stalno s nama. Ta vibracija je cijelo vrijeme prisutna. I ona nam uzima energiju koja bi trebala biti slobodna da mi radimo nešto što je nama super. E, ali ne, mi se brinemo. Ili gle, naše navike u smislu ponašanja, gle, ako vi gledate televiziju, to je čista samo sabotaža. Mi sebi uzivamo užasno puno vremena. Mi se radije gledaju u WC školjku, kraće će trajat, kužiš, bit će puno pametnije. Jer sa televizijom se samo truješ se sa tuđom propagandom i to se ne zove slučajno program. To nas programira i to je napravljeno za to i puno stvari je napravljeno za to i sve pet. Mislim, mi to sve znamo, nije to ništa novo. Um, ako se ljutiš, truješ samog sebe sa vlastitim otrovom, je li tako? Rekli smo, ako kriviš sve oko sebe za svoju nevolju, ti zapravo truješ samog sebe sa svojom vlastitom krivnjom i ti vrištiš, ti si kriv, ti si kriv, ti si kriv. Ali tko je tu zapravo nesretan? Ti koji vrištiš. Eh? Ili ljudi koji glume žrtvu. Ljudi koji glume žrtvu, Zapravo truju same sebe sa nevoljom u kojoj su se našli. Jer ti kad ponavljaš samom sebi i ponoviš to se sto puta sebi, o, ja sam žrtva okolnosti, ja sam žrtva ove države, ja sam žrtva ovog braka, ja sam žrtva ovog, nemam pojma, ti si jadan i mali i nemoćan. I ti samom sebi ponavljaš i mantraš samom sebi koliko si jadan, mali i nemoćan. Ne? I to je jedna od tvojih navika i to su navike koje smo mi stekli. To ništa nije tvoje stanje. Znači, tebi ništa nije dano. To što ti imaš talent za glazbu, nemaš ti talent, nego ti imaš interes za glazbu, svađaš? Ti imaš, tvoj um je zainteresiran za neko područje, jer si ga ti zainteresirao u nekom trenutku, ko zna kako. E, ali ako misliš da nemaš talent za matematiku molim te sjedi i radi matematiku neko vrijeme i onda možemo pričati o tome jer a, mi vrlo često nesvjesno odnosno zguramo u nesvjesno ono što ne želimo vidjeti naravno da to radimo na primjer ne znam radiš u državnom aparatu Hmm, divno, podržavaš krađu i laži i to i korupciju i užase koji se događaju oko tebe ali tebi je kao dobro Mislim, nije ti dobro jer živiš u toj laži korupciji i užasu svaki dan ali ti samom sebi svaki dan mantraš meni odlično, men je, ja kradem ja lažem, ja varam, meni je super i to zapravo guraš u nesvjesno ne. i nećeš imati ujedinjenu volju da si manifestiraš život kakav želiš, dokle god iz tog nesvjesnog ne iščupaš tu informaciju i kažeš sam sebi, znaš šta, po mom a, nekakvom naputku kako bi ja htio da svijet izgleda, ovo nije okej. Okay. Jer mi zapravo jako često gledamo fasadu, mi smo opet naučeni da gledamo fasadu i kažeš, o, ovaj bogati frajer, on ima sve šta ima. Jo, još si je oženio i turbo mladu ženu, 30 godina je mlađa od njega. Mislim su, da, svi znamo šta to znači. Zapravo, taj isti frajer koji ima sve te novce i sve te uspjehe ima čir na želucu i duboko je nesiguran. No, inače, ne bi imao to sve šta ima, jer mu ne treba. ne i uh, upoznala sam tako puno ljudi koji su bili tako duboko nesretni. Imali su sve novce ovog svijeta, ne. A možda isti frajer odlično pjeva, Ili možda odlično kuha. I zapravo bio puno, puno sretniji da radi sendviće pola dana. Ne. Nikad se mi ne zapitamo kad vidimo takve ljude kako je zapravo njegovo razmišljanje i ponašanje. Dakle, <laughs> ne, mi samo vidimo on ima veliki auto, ne nedavno sam se našla u jednoj situaciji, spomenuli su se neki sudoc, su, suci i odvjetnici i tako dalje, ne, Rekao, gle, ti suci i ti odvjetnici koji su krivo presudili i rade groznu stvar, znači naše sus, sudstvo je čudo, to je ne, nevje... mislim, to, to je, to je nikakav kafka, nikad nije mogo smisliti. Znači, naši suci i odvjetnici, ja sam sigurna su iznutra duboko nagriženi sa svime time, jer oni rade užasnu nepravdu i oni to znaju. A sjetimo se da su svi oni bili mali klinci koji su krenuli sa idejom da žele pravdu. Oni su ti koji žele pravdu i sada rade nepravdu. Mislim, njima je užasno. E, I... Um, to njih prati svaki dan. Ne? Na nas se to reflektira povremeno, ali o Ne? Znači, ne, ne postoji slučajno ona famozna izreka, radi drugima ono što želiš da oni rade tebi. tako. Znači, ne kaže radi drugima ono što oni rade tebi, nego ono što želiš ti da oni rade tebi. Ne? I a, mi kad pričamo o ovim osobinama o kojima pričamo danas, prvo i osnovno pričamo o tome da a uh, želimo imati odgovornost za svoj život što to znači to znači da ja uvijek imam odgovor za ono što sam napravila odlučila pomislila točka to je sve ja nemam odgovornost prema društvu mami tati ja za njih sve imam odgovore ne. odgovornost za svoj život je velika tema i to je uvijek se tu nađemo u problemu uh, međutim meni je puno puno pomoglo kad sam shvatila da Uh, moj svijet počinje izgledati upravo onako kako ja želim da on izgleda. I uh, kako se to dogodi? Kako? To je vrlo jednostavno. Postaviš si pitanje kako ja želim da moj svijet izgleda. I počneš se ponašati u skladu s time. Točka. Brutalno je jednostavno. Ja ne želim da ljudi lažu, ja ne želim da ljudi kradu, ja ne želim ja ne želim ovo, ja želim da meni bude super, da moji bližnji budu sretni, da ja imam super razgovore, da imam novu inspiraciju, da imam nove informacije, da imam nove učitelje, ja to sve imam. Stalno. To dolazi lopatama. E. Znači kako se to dogodi? Tako što samo kažeš da te šta, ja više neću ovo što je bilo do sada, nego ja sad hoću ovo. E sad, znači kako ide recept? Joga sutra, znači jame i nijame. Ponašanje i razmišljanje. Prvo. A himsa, ne nasilje. Inače, redoslijed je namjeran. Ne nasilje je temelj sretnog života. I to dok si ne dokažete sami sebi, možda će vam zvučati kao malo banalno. Međutim, pazi šta je sve nasilje oko nas. Znači, mi smo užasno naviknuti na, na, na nasilje i onda nam se to čini kao da je to normalno. to nije normalno. Znači, sve je zapravo nasilje od početka, od prvog trenutka našeg života. Rođenje je već nasilje. Tako. Vrtić i škola i moraš i posao i ne znam, meni je fizika bila nasilje, mojim kolegama je povijest bila nasilje, meni je vožnja po gradu nasilje, nekom drugom su razgovori, kolege nasilje i tako dalje i tako dalje. Sve oko nas je puno nasilja. Mi zapravo smo stalno u nasilju. Da li je to kontrola na granici ili je to ako ćeš letiti onda moraš dati ljevi bubrek. Eh? ili je to zatvor, ili je to banka, ili je to kredit, ili mislim pogledajte što su nam sad napravili sa ovim svim glupostima, neću uopće ulaziti u to. Anyway, sustav u kojem živimo je bazično nasilan i mi živimo u društvu nasilja i zato nam se čini da je to normalno. Međutim, nije normalno. <laughs> to se dogodilo Nećemo sad uopće ulaziti kako. Nije ni važno. To je jako, jako izazovno, nije li? Znači, ja gledam svo to nasilje oko sebe i ponekad me, naravno, uspije izbaciti iz takta, naravno, svaki izlazak iz kuće zna biti trnovit, ne? Ali, ono što je jako zanimljivo je a, znači, to nasilje se propagira. Ono se širi eksponencijalno. I zato mi živimo u društvu nasilja. Znači, kad se nad tobom dogodi nasilje, ti dođeš doma i kažeš ja bi nekog upucao Isuse Bože šta sam doživio danas na cesti do doma. Ne. Znači kad je neko prema tebi bezobrazan ti momentalno odreagiraš jer nisi svjesno biće i čak i kad jesi donekle svjesno odreagiraš se još nasilja. Znači, neko je prema tebi bezobrazan, ti automatski krećeš prema njemu biti bezobrazan i automatski krećeš i prema onom sljedećem biti bezobrazan i onda dođeš doma sav na pas mater i onda ispričaš svojem cimeru, dečku, šta već, e, znaš kako su me danas raspalili, ja ću poluditi, on je tamo šupak, bla, on je sve kriv. Jel stvarno on sve kriv? A mislim, ti si mu uzvratio bezobrazlukom, tako? Znači, opravdano nasilje ne postoji i shvati da je nasilje nad tobom uvijek. I ako ti odreagiraš nasiljem na nasilje, zavezao si se u vir nasilja. I zato je nasilje prvo na ovoj listi. Zato što svako nasilje koje napraviš se širi kao virus. <laughs> <Okay. laughs> svukod. I uh, vidjet ćete da, mislim, to naše društvo koje je nasilno je, je neprirodno. Mislim, našim Čovjeku je to zapravo neprirodno stanje, toliko tog svega, ne? I a, mi zato sami sebe toliko napadamo i zato imamo stoko i bolesti i problema i svega ovoga. Da ne kažem da ova situacija sama po sebi je već a, zanimljivi napad na to naše društvo i tako dalje, ne? A, kad pričamo o nasilju, pričamo o nasilju u mislima, riječima, dijelima i propustima, mm? Znači, ljenost je isto, može biti nasilje. Okay? Može biti. I a, puno puta mi spomenemo ovdje kako, recimo, veganstvo može biti ne nasilje, ali može biti i nasilje. Tako, ako si ti nenasilni vegan, koji voli sve živo na ovom svijetu i, eto, radi najbolje što može, super. Ali ako si ti onaj koji ide okolo i vrišti je, ti si ovo i ono zato što ždereš meso, Onda je to nasilje ne? i svakakvi su tu subtilni detalji i svako od nas mora za sebe odlučiti ovisno o trenutku u kojem se nalazi šta je za njega nasilno ili nenasilno. ne nasilno. Nasilna komunikacija će doći malo kasnije, ali nasilje u komunikaciji je nešto što je isto dosta, dosta zanimljivo za, za naše područje, gdje mi zapravo stalno jedni druge prekidamo, gdje mi stalno upadamo jedni drugima u riječ, gdje se stalno događa nekakav rat. I anyway, ja kad počnem pričati o ovim stvarima, onda mi ljudi kažu, ujme Isuse Bože, pa taj već prvi taj krak je potpuno nemoguć za izvest. <laughs> Kako to misliš biti potpuno nenasilan? Nije ideja biti potpuno nenasilan, možda je čak i nemoguća, Uh, moguće je za neke dane u životu, ali ono što je bitno je dovesti se šta moguće bliže tom nekom idealu svojeg vlastitog najboljeg, svoje vlastite najbolje verzije. E. Uh, da, znači kad kažemo prvi krak je već potpuno nemoguć, zapravo kad pratimo svih deset puno je lakše. E. Uh, zato su oni grupirani u ove dvije grupe. Zato što zapravo počnemo primjenjivati sve odjednom. jednom. Znači sljedeći naš krak, sljedeća naša babuška je satja. Znači satja dobro istinoljubivost, odnosno iskrenost. Taj integritet našeg bića u smislu da stvarno napravimo ono što smo rekli, i da stvarno mislimo ono što kažemo i da stvarno i kad govorim ono što mislim biram riječi kojima to kažem. Jer riječi su jake. Riječi su jače od šamara. Tako? Riječi nisu vjetar ko šta puno puta čuješ. Znači birane riječi m, manifestiraju tvoju stvarnost fokusiranije. Ne. Jer Kreacija te zapravo sluša. <laughs> I kad ti stvarno kažeš, uh, ne znam, ja ću sad otići, napraviti ću kolač. Mi onda se digneš i odeš napraviti kolač. Super. Ako kažeš joj, ja ću se sad dignuti ići napraviti kolač, ali onda zabriješ i surfaš po Facebooku, što si zapravo napravio? Osim što si prekršio obećanje svom, <laughs> svom sustaneru koji čeka kolače, ti si rekao, ti si poslao informaciju kreaciji, aha, ja sad se želim dignuti ići napraviti kolače. Moja volja je da se ustanem i odem napraviti kolače. To je moja volja. I onda se nije dogodilo ništa. Kreacija je zbunjena. Kaže, aha, čekaj malo, ti si sad rekla, ti bi usmjerila svoju volju tu, ali onda to nisi napravila. Ok, sljedeći put kad kažeš ja želim manifestirati kolače, ja ću malo se da čujem jel ti to stvarno misliš. Okay. Ili, ja ću danas dati otkaz jer meni je dosta ovog posla i naću si novi posao i živjet ću od svoje strasti. I onda budeš papak i to ne napraviš. Šta se dogodilo? Znači, prekršio si svoju riječ, a tvoja riječ nije tu za druge, tvoja riječ je tu za tebe. Svati to. Znači, ja kad kažem ja ću sad dati otkaz i naći ću si, živjet ću od svoje strasti, ja šaljem informaciju u kolektivno energetsko polje i kažem ja to hoću. I moram napraviti akciju da potvrdim to stanje. Inače, a, ja ću dati otkaz i ne, i ništa ne desi. I onda tako 158 puta, u trenutku kad bi ti mogao dati otkaz i mogao živjeti od svoje strasti, to se neće desiti. Zato što... Uh, ti si već toliko puta dao kreaciji uh, da ne da ne da ne da ona više nema pojma što da radi e. i možda se sjećate priče o šivinom bubnju znači šiva manifestira ovaj svijet kako tako što bubnja u bubanj znači glas zvuk je vibracija vibracija ide direktno u manifestaciju znači govorim ono što mislim i onda činim ono što sam rekao i zato je jako važno jako važno držati svoju riječ u smislu a, ti se zavjetuješ na hrpu stvari šta god ne ni ne znaš da si se zavjetovao samo si ti si samo izgovorio ali to ne postoji ja sam samo izgovorio i puno puta ne znam ljudi znaju reći Evo viš sad ovo, puno puta, ne znam, <laughs> to sve isto sad poslala, puno puta ja nemam pojma to što čujem, jel istina ili nije. Puno puta moji prijatelji kažu jedan dan, ajme, nemam pojma, idem tamo i tamo i radit ću to i to. I onda tri dana kasnije čujem, ajme, idem tamo, u skroz drugom smjeru i radit ću to i to. I sad ti to slušaš i kažeš, ok, mislim, meni, kao meni je sve jedno, ako si ti sretan, super, ali ti stalno šalješ kontradiktorne informacije. I sad znači da je um konzistentan sa riječima i akcijama. I da si ti za početak miran sa svime što si izgovorio. I uh, da si sa tim svojim riječima dao znak šta želiš. Okay? Znači, tvoj govor je tu da se ti s drugim ljudima, da im objasniš šta hoćeš to je primarno ono što ti, što tvoj zvuk jest. Ne? Međutim, kad mi la prdamo kako nam god dođe i tračamo i valjamo gluposti i pričamo o stvarima koje uopće ne razumijemo i o kojima ništa ne znamo, mi zapravo gomilamo go i gomilamo riječi i to je taj zanimljivi, to je naš balkanski moment i to je jako zanimljiv jer mi na Balkanu obožavamo gomilati riječi. Ne? Mi usputno procjenjujemo, mi svašta kažemo o ljudima, o stvarima, o situacijama. Uopće ne slušamo šta kažemo. E, mi dokazujemo da smo mi u pravu, mi veličamo svoj ego. I samo pogledajte, koliko često, ovo vam je praksa, pogledajte koliko često počinjete rečenicu sa ja. Primijetit ćete da je to stalno. Primijetite koliko često upadate nekom drugom u riječ kažeš da li ja? Hmm? Ja, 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 Znači, mi tračamo, ogovaramo, pričamo, radimo skroz nešto drugo od onog što smo rekli i tako dalje i tako dalje. I mi zapravo u kolektivno energetsko polje šaljemo informaciju da nemamo pojma šta ođemo. E. I onda samim time dobivamo manifestaciju slučajno. <laughs> ono. Tako da, previše riječi Neću uopće komentirati laži. Naravno da, ok, vidim tu. <laughs> vidim tu taj na, na ima malo laži. Znači da, laži, tračevi, gluposti, maštarije. Uh, kad ti lažeš, tvoje riječi gube težinu. Ali ti gubiš energiju, to smo sad malo prije probali. Znači, laž je puno više od riječi. Uh, laž je manifestacija tvoje akcije znači ti si onaj koji nema energije i ti si onaj koji nema moć i uh, čuti ćete možda ponekad ćete pročitati u tim drevnim tekstovima da ako mislim da, mislim da negdje piše sad se ne mogu sjetiti točno gdje ako govoriš istinu 12 godina za redom tako nešto da se apsolutno svaka tvoja riječ uh, manifestira uh, pa evo, vidjet ćemo <laughs> da li možemo govoriti istinu 12 godina za redom. Ne? Ono što je bitno je da pazimo da naše riječi imaju težinu, da naše riječi uh, imaju vrijednost. Da ako kažem sad idem napraviti kolač, da se dignem i odem napraviti taj kolač. Okay. Svatimo da su riječi vrlo, vrlo moćna vibracija naših misli. I da su riječi alat za manifestiranje stvarnosti. Mislim, svi znamo za Abra dabra, Abra. Kadabra stvarno radi. Znači, mi manifestiramo stvarnost kroz našu vibraciju. E. I kad pričamo o sati, znači pričamo o toj čistoći govora. Pazi šta kažeš. Znači, čak i kad misliš nešto pozitivno, i kad želiš reći nekome nešto što je iz svoje perspektive pozitivno, ali znaš da će ga povrijediti, ti moraš birat riječi. Mislim, ta istina koju ti izgovaraš mora biti ugodna. E, ili nemoj izgovarat. Ako ti, ako satja ne uključuje ahimsu, znači ne nasilje, onda samo nemoj to radit. Jer nije ideja da si ti u pravu, ideja da si ti pun ljubavi. I ne kažeš svojoj prijateljici da je dečko najgora osoba na svijetu u tim riječima. Trudiš se da joj ne kažeš to uopće ako je moguće, a ako baš moraš komentirat, onda probaš to malo, malo ljepše zapakirat. Ne? I zato vam toliko ljudi ima problema sa štitnjačom. Zato što imaju zločeste riječi. I ja uvijek svakome preporučim da, da uh, isproba tišinu <laughs> da isproba biti neko vrijeme u tišini i da za početak monitorira svoj govor znači to primijeti koliko često prekidaš ljude i primijeti koliko često počinješ sa ja i da li je to što si rekao <laughs> oplemenilo tišinu uh, dalje treći, treći naš uh, krak a steja ne krađa. Zašto netko krade? Šta to znači? Ako ja poželim nešto ukrasti, šta to zapravo znači? Kako ja to vidim, to znači da želiš nešto šta nemaš. To znači da potvrđuješ svoju oskudicu. Tako. I kad ti pokazuješ svoju oskudicu sa svojim razmišljanjem kako bi ti ukrao nešto. Šta će se dogoditi u tvojoj manifestaciji? Imaćeš još manje, na tako. Znači, Ti kažeš kreaciji, odnosno u svojoj glavi, to što ti pričaš u svojoj glavi, to čuje. To energetsko polje čuje. I ti zapravo tom energetskom polju kažeš: "Hej, ja nemam dovoljno, ja bih sad nešto što je tuđe" I onda ću to t, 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 jer nemam. A ono što kreacija energetsko polje čuje, ja nemam. I dobivat ćeš samo više nemanja. Mm? Više oskudice. Više prilike da kradeš. Okay. Zasno, više želje da kradeš. Jer što ti češće kradeš, to imaš veću želju da kradeš. Znači, naravno da pojačavaš svoju vibraciju. Ne? A mi želimo imati obilje i a, mi smo apsolutno svemoćni u tome i znam da je to teško dokazati i to mora svaku u svojoj koži spoznati, ali mi želimo imati obilje i pokažimo da imamo obilje i onda ćemo dobiti još obilja i kad ti pokloniš, kad ti platiš sa radošću nešto, e ti dobiješ sto put više natrag, ne, kad daš zadnje pare za nešto što ti je turbo zanimljivo ili daš zadnje pare koje imaš u osobi koja ti je odlična, e, nekome koji ti je važan, daj i bit će ti dano. Jel tako? Lijepo nam piše. Klasici. E. I, znači, želimo davati da bismo dobivali. I a, u ovim praksama koje ja radim s ljudima, mi imamo jednu jako, jako zanimljivu praksu koja kaže svako jutro i svaku večer mi kažemo sami sebi, odnosno kolektivnom polju, ja sam veliki davatelj. I onda nam brojimo šta smo sve dali. što sve dajemo? Dajemo užasno puno stvari, mi stalno dajemo dajemo svoju pažnju dajemo svoju energiju dajemo svoje novce na puno stvari dajemo svoje vrijeme na užasno puno stvari. znači mi stalno dajemo i dajemo i ljubav i, i svašta drugog ali dajemo to je činjenica i ako mislite da ne dajete onda probajte se preispitati ista stvar znači a, ujutro kažemo mi smo veliki davatelji dajemo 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 navečer kažemo mi smo veliki primatelji i onda primijetiš šta si sve dobio. I šta ti duže ta praksa traje, to naravno ti više i više primjećuješ šta se, šta se zapravo tebi događa u životu. I primjećuješ tu razmjenu energije. I šta ti više daješ, to ti više primaš. I taj zakon fizike je nevjerojatan, ali to vam je zakon fizike. <laughs> I jako, jako primjenjujem na ovu našu stvarnost. Ne? Anyway, mi kad pričamo o krađi, mi pričamo o krađi svega, znači ne samo novaca i materijalnih stvari, nego pričamo, na primjer, o krađi vremena. Znači, kad nekome zakasnimo, onda smo nekome ukrali vrijeme. Uh, pričamo o krađi energije. Znači, kad, uh, mislim, znamo energetske vampire i puno puta smo o njima pričali i puno puta smo pričali o tome kako se zaštititi od energetskog vampira, Znači ima ljudi koji jednostavno nemaju svoju energiju. Odnosno, toliko su zablokirani sa svojim unutarnjim lažima, dramama, žrtvama, nemanjima, bla, da je sva njihova energija zapravo zaokupljena zaukupljena s time. I nemaju dovoljno energije za život, nego imaju energije samo za svoje unutarnje procese. I takvi ljudi mi ih zovemo energetskim vampirima zato što oni dođu i doslovno osjećaš kako te sisaju. Ne. I uh, uh, znači, kako se od njih zaštititi Ines imala najbolje predavanje na svijetu o tome, više se ne sjećam. Mislim da je baš bilo o asteji uh, koja kaže: Okreneš se i odeš. <laughs> što <je> naravno. <laughs> <laughs> često nije uopće izvedivo <laughs> jer ti se čini da si nekultura nepristojan, da to nije ok jer je to prijatelj od tvog tate i sve mislim se kaže kako ću to krenut sa i otić <laughs> to se zove izvesti vladu ja ne znam ko je vlado ali vladi se štuca stalno <laughs> znači možemo se okrenuti i otići ok E, ali drugi način je da pokrijemo pupak i to stvarno radi. I probajte se toga sjetiti kad imate takve ljude tu. Naime, neću sad ulaziti u to naše energetsko tijelo, ali naše energetsko tijelo, njegovo središte je u pupku. I um, kad želimo zaštititi da nam energija ne ide van, pokri pupak. E. Uh, ili izvedi vladu. Okreni se i odi. Anyway. Um, znači, kad pričamo o krađi, pričamo o krađi svega. Ne. Ako ti ukradiš tuđu zaslugu, mislim, znaš koji je to osjećaj? To je loš osjećaj. Tebi ljudi čestitaju za nešto što ti nisi napravio. I može tvoj ego biti sav zadovoljan jer on je ukrao, te, te, te. Ali ti zapravo duboko unutra znaš da si neuspješan. I radiš sebi kontra uslugu. Ne radiš sebi uslugu tako što prisvojiš tuđe, uh, tuđu, tuđu, zaslugu. I tu ti zapravo s time daješ uh, kreacije energetskom polju, kako god već to nazvali, Dokaz da ti nisi sposoban za svoju vlastitu ideju. Tako? Ako ti ukradiš tuđu ideju, to znači da nemaš svoju. I onda ćeš dalje mm, ojačavati vibraciju nemanja ideja. E. I, uh, anyway, mi sa svojom vibracijom želimo pokazati sve ono što želimo biti. Znači, želimo imati ideja, želimo imati inspiracije, želimo imati vremena, želimo imati energije, želimo imati obilje stvari koje god već da nam trebaju. Želimo imati uspjeh, želimo imati karijeru, želimo imati slavu, želimo šta god već da bi htjeli. Projiciraj kao da to imaš. Ako nemaš para, plati više stvar je nevjerojatna. Znači, ja sam pola svog života, više od, više od pola svog života, provela u ozbiljnoj oskutici novaca. Jer jednostavno ja nemam para i tako mi je cijeli život i ja samo nemam para i nema veze. Mislim, ima veze, treba ti para da bi se educirao, da bi radio stvari koje voliš, da bi davao svojim prijateljima, da bi blašta već. I Onda sam krenula testirati tu teoriju da ako nemaš, platiš više i stvarno imaš više. Nevjerojatno. Tako da evo, evo vam još jedna praksa. Zapravo cijela poanta je fake it till you make it. Mi nemamo dobar prijevod za to, ali uh, pretvaraj se da imaš i onda ćeš to dobit. I ta uh, poslovica je zapravo puno, puno veća nego što mi mislimo. Jer fake it zvuči ružno, ali... Glumi da imaš i imat ćeš. I nemoj krast. Ako kradeš, vrištiš, nemam. E, vrlo je jasno. Ako poželiš nešto tuđe, tako, onda znači da nemaš. <laughs> okay. Brahmačarija nam je, nam je sljedeća jama. Brahmačarija je jako zanimljiva, zato što se često prevodi kao celibat i to je totalno krivi prijevod. Um, brahmačarija znači čuvanje energije za ono što je tebi stvarno važno. I prvo i osnovno, znači, detektiramo šta nam uzima energiju. Šta nam uzima energiju? Hrpetina navika dnevnih koje imamo. Facebooki, televizije, dopisivanja, surfanja, gluposti, igranja, igrica, tralala, isprazni razgovori. Uzima nam energiju jako puno stvari. Svi odnosi koji nisu temeljeni na iskrenoj ljubavi nam oduzimaju energiju. Znači, kad se ti osjećaš, osjećaš posisano, kao ovaj malo prije što smo pričali, ne, i srpljeno, a, tebi je, ti si zapravo poklonio svoju energiju toj osobi. Ne. I ta osoba koja ti je uzela tu energiju, kao što smo rekli malo prije, ona, je, ona nema svoju jer je pozabavljena sama sa sobom. Nije pozabavljena tobom, nije ti vratila, taj odnos nema smisla jer on nije uzajaman. I naravno da u nekim trenucima tvoji neki prijatelji neće imati dovoljno energije, onda no ćeš ti to s ljubavlju njima dati. Okay? I možda ćeš se osjećati sisano na trenutke, ali to je poklon iz ljubavi. Okay? I taj tvoj fren će se dobiti u nekom trenutku. Ne? A, znači, svi odnosi koji nisu temeljeni na jednoj pravoj i iskrenoj vezi, samo ih nemoj imati. Ne? Nemoj ih imati dugo, <laughs> ako ništa drugo. Ne? Ovisnosti. Ovisnosti imamo koliko hoćemo u našim životima. Oni nam sve crpe energiju. Sve naše navike, cigarete i kave i slatkiši i sve to skupa, to nam sve uzima energiju. I mi zapravo želimo odvagati šta u našem danu nas doista iskreno veseli. Gle, ako tebe doista iskreno veseli tvoja sedma kava, ma popi ok, ali ako ti misliš da ti trebaš svoju sedmu kavu zato jer nemaš, onda ne, onda je to navika koja te iscrpljuje. Znači, pitanje je tvog tumačenja stvari, ne, i uh, meni bude smiješno, ja dosta često tu citiram Patabi Joyce'a koji u svojoj, u svojoj jedinoj knjizi Joga Mala kaže Brahmačar je jako, jako teška, danas je posebno teška tako nekako vam to rekao. Danas je bahmančarija posebno teška jer jako jako puno stvari privlači um. Kao što su kazalište, bordeli, <laughs> restorani i slična mjesta, ne? I uh, kaže da moramo izbjegavati vulgarne ljude. To nam je na to je njemu na prvom mjestu. Izbjegavati vulgarne ljude. To je ovo što smo sad malo pripričali. Mm izbjegavati gužve, one ti uzimaju energiju, izbjegavati čitanje vulgarnih knjiga, to mi je bilo uvijek tako smiješno, ono, koje remete um, koje nemaju puno smisla, ne, A tajne razgovore sa suprotnim spolom, to je isto bilo super zabavno, ono. tajni razgovor sa suprotnim spolom, znači da nešto skrivaš, ili tako? <laughs> Inače je taj razgovor javan. <laughs> znači, sve te stvari remete naš um i one zapravo uzimaju našu energiju. Znači, ako šta god, ako pričaš previše, ako varaš, ako ne slijediš ono što si rekao, bla, bla, sve ovo što smo pričali do sad, vidjet ćete da sve te jame i njame zapravo slažu u jednu veliku Babuškicu, jednu veliku lutkicu. Znači sve što ti odnosi energiju, tračanje, laganje, uh -huh, e. i uh, kad pričamo o tom famoznom celibatu, mi zapravo ne pričamo o celibatu nego o rasipanju energije kroz seksualni odnos. E sad, što se tu zapravo događa? Znači mi kako nismo educirani i ne znamo što znači seksualni odnos i nismo shvatili na koji način se to zapravo radi dok nismo ušli u neke obskurne vode i onda shvatili pa hej, čovječe, ovo nešto skroz drugo od onog što izgleda na porno filmovima. A, besmisleni seksi uzima jako puno energije. To je činjenica. A, o tome se tu zapravo radi. Inače, celibat kao takav, Nekad zdavno je možda bilo potrebno za duhovni put učit celibat zato što je obiteljski život uzimao jako puno vremena. Imao si, morao si imat uzgoj hrane, morao si imat sve pod svojom kontrolom. Ne? I jako malo ljudi je bilo na duhovnom putu. Samim time kolektivno polje nije imalo jako puno informacija. Jer znate i sami da kad se jako puno ljudi bavi istom temom, onda i drugi ljudi dobivaju iz toga puno informacija. To je to takozvano tako kolektivno polje naše energetsko, gdje mi stalno šaljemo informacije o tome šta radimo, kako razmišljamo, šta se dogodilo i tako dalje. I sad recimo, ne znam, na primjer, jako puno ljudi je počelo vježbati štangu u nekom trenutku i onda smo mi jako puno brže napredovali. E, sad smo Ines i ja shvatile, smo radile neke vrlo obskurne prakse da hej, za njih nam treba puno manje vremena nego pred sedam godina. Kako je to moguće? Aha, pa da, puno ljudi se sada, puno više ljudi se sada s njima bavi i nama treba manje vremena za postizanje rezultata. Ne. Znači, nekad davno prije je taj celibat za duhovne ljude možda, bilo, možda bio bitan. Međutim, mi danas koji se želimo baviti sami, sami sa sobom, mi naravno da imamo normalan život ovaj svjetovni. I to je ideja. I to je ideja cijelog, cijele joge i svih, svih ovih modernih duhovnih puta, duhovni put, opet glupo zvuči, ali te ne veze. Ideja je da ti živiš u ovom svemu, jer tek kad živiš ovim životom i imaš doticaj i sa vjestima, i sa ljudima vani, i sa svime time, ti zapravo možeš pojmiti svu veličinu i svu širinu i sude pot u ove igre, Anyway, da se vratim, Brahma Čarija, znači ne želimo rasipati energiju, nego je fokusirati na unutarnje procese, kako bismo manifestirali vanjske procese, odnosno naš sretan i vesel život. Tako. I uh, da, znači sve te male stvari koje nam uzimaju energiju, uh, ponekad stvarno male i nama se čini da to nas ne može omest. Na primjer, puno puta čujem zadnje vrijeme, pogotovo jer sam, ne smo na nekoj djeti bili pa, pa a, nismo jeli šećer, nismo jeli soli i tako dalje. I onda joj, ja ne mogu bez šećera, moje tijelo traži šećer. Tvoje tijelo ne traži ništa, tvoj um traži šećer. I tu primijeniš brahmačariju i zaključiš, hej, ja sam ovisan u šećeru. No, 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 no. Ajde, da to, ajde, da to, maknemo i vidimo šta bi se dogodilo kad ja ne bi bio ovisan u šećeru. I oduševiš se svaki put. Je. Ono što je teško je napraviti taj prvi korak. Je. Uh, kod Brahma Čarije je ozbiljan problem ta samo sabotaža. Jer uh, samo sabotaža je naša jaka, jaka i opet mi smo naviknuti kroz samo sabotažu zapravo uh, veslati kroz ovaj život ne? i samo sabotaža je svašta ono što sam rekla radije gledaju u školjku nego u, u, u televiziju jer to ti je čista samo sabotaža znači mi recimo dođemo doma s posla i onda palimo televiziju i onda legnemo ispred televizije i onda u jedanaest večer idemo u krevetu tih par sati Di smo buljili u ekran koji je buljio nazad u nas, mi uopće zapravo te informacije ne, ne, realno ne zanimaju. A, mi smo efektivno radili abrahmačariju, odnosno antibrahmačariju. Trošili smo svoju energiju na ništa. Jer naše tijelo je umorno. Mm, odnosno, naš um je umoran jer je dobio previše... Informacija je koji, od kojih se nije uspio obraniti. Okay. I uh, kad, kad uđemo u taj proces samosabotaže, on se naravno samo osnažuje, kao i sve ostalo. Ne? I kad, kad se zapitamo jedno zanimljivo pitanje, a to je šta koristim da bi ublažio svakodnevni stres, na primjer tu nađeš samo sabotažu i tu nađeš gdje su ti navike koje uzimaju tvoju energiju. I jako je zanimljivo kad si postaviš pitanje šta ja koristim da bi oblažio svakodnevni stres. I onda ćeš odmah reći šećer, kavu, cigaretu, nemam pojma, svašto drugoga, vino, bla. Uglavnom nešto što uzimaš u tijelo, ne? Zato što ne primjećuješ da radiš i druge stvari, a to je previše pričaš, a to je ljutiš se na uh, aute u prometu. A to je budeš bahati bezobrazan. To nisi samo primijetio, ali primijeti. Znači, užasno puno stvari radimo da bismo ublažili svakodnevni stres. Svakodnevni stres se nama događa zato što nismo u stanju raditi brahmačarju. Ok? Nismo u stanju reći ovo me ne. Znači, ja ovo ne. <laughs> ovo meni uzima energiju. Sorry. ne Uh, no dobro. I uh, zadnja naša jama je aparigraha. Aparigraha ima taj super naziv. Aparigraha A plus pari. Uh, to je zapravo nagomilavanje, grabljenje, gramzivost. Ne? I uh, imat više, imat više, imat više. I opet mi u ovoj našoj kulturi zapada, <laughs> što bi rekao, ko on bio dala je Lama koji je rekao da <laughs> zapadna civilizacija bi bila sjajna ideja. Znači, na zapadu je bitno šta imaš, a ne šta jesi. I to imanje, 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 nagomilavanje je opet nešto što su nas naučili u školi. I strašno je važno koje patike imaš i strašno je važno bla, kakav auto voziš i kakvoj kući živiš. Da, važno je u kakvoj kući živiš zato što želiš da ti doma bude lijepo. Ali ne živiš u toj kući zato da bi tvoji susjedi rekli joj, kakvo je lijepoj kući ona živi. Što se to njih tiče? I puno puta ćete čuti opet od velikih mudraca da šta manje imaš, to si mirniji i to si sretniji. I znate te situacije kad uzmete svoj mali kofer na put i odete negdje i onda vam još izgube taj kofer. E, lagan si koptica, nemaš ništa super ti je. I uvijek imaš sve što ti treba. To je fascinantno. Znači, ta naša kreacija se stvarno brine o nama. Ona se stvarno, hvala joj puno, jer ona se stvarno brine o nama. Znači, ja sam bila u situacijama gdje nisam imala doslovno ništa i sve što mi je trebalo je dolazilo. Od četkice za zube, do tuša, do hrane, do auta, do svega. Ne, nevjerojatno je ono. I zapravo realno šta nama treba. Nama treba hrana, nama treba voda, nama treba zrak, tako. Nama treba sklonište i nama treba san. Nama treba komunikacija, to nam treba. I zapravo nam treba ljubav. Sve ostalo nam ne treba. Okay. Sve ostalo što gomilamo, sve ove fine džiđe koje imamo sad tu naokolo, imamo punu kuću cvijeća i voltare i nemam pojma kristalne kugle i tri tisuće kristala i knjiga i sve, to ti ništa ne treba. Ali ako si to nagomilao, imaš hrpuđanka doma, tako, i zapravo te to ne čini sretnijim na izgled te čini mirnijim, zato što imaš tu knjigu i uvijek možeš pogledati tu informaciju, ali realno ta knjiga ti ne treba. Imaš internet, imaš prijatelje, imaš ljude koji to znaju bolje, uvijek možeš doći do informacije. Ja. Ali ono što mi radimo sa stvarima i objektima i ljudima i bićima i, i svašta drugim, a, mi se zapravo želimo osjećati sigurni i zaštićeni. I zato gumilamo stvari. I imate u Fight Clubu onu super scenu gdje Brad Pitt uh, uzme onaj iz aviona onaj, uh, onaj pamflet gdje ti piše šta će se dogoditi ako se avion počne rušiti. Onda, nema problema, samo spustiš glavu dolje, dišeš u onaj nešto. I to se zove illusion of safety. <laughs> Jer zapravo ne postoji stvar koja tebe može učiniti sigurnijim. Ne postoji ništa što tebe može učiniti sigurnijim i gomilanje ljudi i odnosa i Facebook prijatelja i Instagram followera i pff, svih tih gluposti i gomilanje ideja također ima ljudi koji su idejni tako <laughs> je samo nagomilavanje stvari sa kojima se na kraju zapravo uopće ne baviš. E. I čak i kad imaš viška novaca si u problemu, a kamo li kad imaš viška stvari i ideja i tako dalje tako dalje. također, nezdravo vezivanje za ljude je isto nagomilavanje odnosa da bi ti bio sigurniji. I zapravo, sve o čemu ovdje pričamo, nagomilavanju svega, razlog tome je egzistencijalni strah. I dokle god ti pokazuješ da imaš egzistencijalni strah, na ovaj način gomilanja, gomilanja, imanja, imanja, dobivat ćeš čega još više? Egzistencijalnog straha. Znači, šta ti više imaš, to imaš više straha. I uh, umjesto da pričamo iz perspektive straha, mi bismo trebali i željeli pričati iz perspektive s kojom smo počeli ovaj susret, a to je ja sam sve i ja imam sve što mi treba uvijek. I fake it still you make it. Kad pričaš sa kreacijom, ti ne želiš pokazati da ti imaš strah. Ti želiš kad pričaš sa energetskim poljem, odnosno kad vodiš svoj unutarnji monolog, ti želiš pričat kao da zavodiš, a ne kao da pričaš iz perspektive straha. Ti želiš pričati iz perspektive persone koja želiš biti persona ta fantastična riječ to je lik kojeg ti glumiš da jesi lik koji ti stvarno želiš biti A kako bi on rekao to kako bi ja sad kad zami, ja kad zamišljam tu svoju personu kakva bi ona bila i kad ja želim pričati sa kreacijom ja se jako potrudim ući u lika kojeg želim glumit. Fake it till you make it, ne? I taj lik je brutalno siguran da može sve. Da ima sve. Da mu ništa na ovom svijetu ne treba koliko je siguran u sebe. I taj lik želi zavesti kreaciju da mu ona da ono što on hoće. Tako? I a, da bi to napravio mora vrlo jasno pokazati šta hoće. Tako? Zamisliš da si u flertu. Sad zamisli da si u flertu. Flertuješ sa kreacijom. A flertuješ sa to curom dečkom koji ti se sviđa. Kako želiš izgledat? Želiš izgledat samo dostatno, dostojanstveno, da držiš svoju riječ, da si nježan i nenasilan, tako? Da nemaš nikakav strah da si turbo hrabar, da imaš sve što trebaš imati, jel' tako? E pa tako se priča sa kreacijom. I želiš pokazati da znaš šta hoćeš, da znaš što jasno reći. I uh, sve to skupa. Znači ti kad gledaš tu svoju personu i kad želiš pričati sa kreacijom koju želiš zavest, nikad nećeš krenuti iz perspektive pokazivanja onoga šta nije baš najbolje. Tako. Tako da nemoj pokazivati kreaciji ono što nemaš. Već pokaži kreaciji da si ti ono što želiš imat. Okay? I zamisli si tog lika kojeg želiš biti. Ja sam u jednom trenutku radila neke, neke prakse u kojima sam morala napisat. Tako da evo možete si i s time pomoć. Znači, morala sam zapisat svoju personu. Kakav je taj moj lik kojeg ja želim glumiti? želim igrat ne? kako se zove sve, ali apsolutno sve i kad ti sastaviš staviš tog super lika, tog super junaka na, na svom papiru i iz njega kreneš djelovat. situacija počinje biti ozbiljno zanimljivija i tu smo prošli sve naše jame znači sve naše uh, upute ovih prvih pet znači prva prvi krak joge Himsa, ne nasilje. Steja, ne krađenje. Ne krađa. Satya, iskreno ljubivost, istinu ljubivost. i Aparigraha. Mislim da sam zamijenila Satju i ja Asteju u redoslijedu i nije važno. Anyway, krenujemo, kre, krećemo sa Nijamama. Znači, to je jedan drugi set koji ćete ovdje vidjeti, opet ide zajedno. Znači, Isto kao što ne nasilje, istinoljubivost, ne krađa energije, ne uh, trošenje energije, sve to skupa ide u jednu, jednu malu, jedan mali skup. Tako i jame idu u svoj vlastiti skup. Či prva jama je sauča, koju mi provodimo sa čistoća. I vrlo često kažemo, kad ti je kuhinja čista, onda ti je um miran. Tako. A, međutim, ovdje puno više pričamo zapravo o čistoći uma, o čistoći naših misli. I kad kažemo razmišljanje i ponašanje, mi znamo da naše misli vrlo često odu u svakakvim smjerovima. Ponašanje možda malo manje, jer za ponašanje ipak moramo napraviti neke akcije. A misli često lete u svim smjerovima. Ne. I kad pričamo o čistoći uma, to znači da je nama jasno što je što. Znači da je nama jasno što je samo sabotaža, da je nama jasno šta je izgovor, da je nama jasno koje su naše navike i tako dalje i tako dalje. To znači da smo proveli neko vrijeme bivajući svjesni naših misli. I znači ja vam tu pomoć ne mogu <laughs> nego vam reći da trebate meditirati. Ne meditirati nego sjest svaki dan. Treba sjest svaki dan i evo, baš smo dogovorile nedavno uh, jedan izazov, tzv. iz meditacijski izazov gdje ćemo mjesec dana zajedno svi skupa sjediti tako da možda će vam to pomoći. Anyway, treba svaki dan sjediti i gledati svoje misli i ponekad je, mislim, jako je bude to teško jer prf, sva, unutra je užasna buka, pogotovo u početku i taj tvoj monkey mind, on samo skače, čita, vrti, užas, užas. I, um, međutim, u jednom trenutku počnemo prepoznavat uh, da svaka naša misao ima svoje mjesto u našem umu. I, postoji mjesto za sve. I možeš si onda dozvoliti da tvoje misli odu u nekim čudnim smjerovima jer znaš gdje im je mjesto. I znam da će vam ovo sad zvučat malo meta-meta ako to niste još dostigli ali ono što je činjenica je da ti sa tim sjedenjem dobiješ jasnoću i da tebi počinje biti jasno iz koje rupe dolaze tvoje misli i u jednom trenutku a, tvoje razmišljanje počinje biti čišće to je činjenica mi zapravo očistimo hrpetinu gluposti s tom našom meditacijom Treba malo vremena, ali uh, sve je lakše. Jako puno ljudi meditira i onda je lakše meditirati sad nego pred 10 godina, ne? Anyways, znači čistoća razmišljanja prvenstveno i naravno čistoća ponašanja. Ne? To znači da ćeš prazniti smeće i otklanjati suvišnje uh, sve suvišne svoje i navike i obrasce i tako dalje, ali da i na fizičkoj razini ćeš raditi neki red, ne? prvenstveno na fizičkoj razini kad pričamo o, o čistoći o savči pričamo o hrani jer mi jako volimo unositi u sebe razne stvari i to nam je veliki gušti i zato smo i došli ovdje imamo to tijelo i volimo ga koristiti za razne stvari a prvenstveno ovo jako volimo jest i pit mm. je čiste hrane to je to je dosta, jako je važno Znači, da bismo mi imali visoku vibraciju, da bismo mi mogli stvarno sa tom našom vibracijom upravljati našom okolinom, mi moramo imati čistu hranu. Šta znači čistu? To znači vibracijski čistu. To znači da nećeš kupiti salatu u Lidlu. Znam ali nećeš, jer salata u Lidlu jednostavno nema visoku vibraciju. I vi možete to testirati. Znači, naše, naš sustav je jako pametan. I imate onu famoznu vježbu, staneš mirno i uzmeš tu salatu iz Lidla, ispred sebe staviš je na solarni pleksus, zažmiriš i pitaš da li je ova hrana dobra za mene. I odeš ili naprijed ili natrag. Znači, fascinantno. Ja, mislim, ja to ne radim zato što jednostavno vidim po samoj hrani, ali to je za mene je dobro ili nije, ali evo, možete i ovako. Ili uzmeš, ne znam, kremšni tu iz lastičarne, staviš je na solarni pleksus i kažeš je li ova hrana dobra za mene ili nije. I vidiš je li je ili nije. Znači, tvoje tijelo ti to pokaže. I uh, jedanje čiste hrane, znači, nabavljanje hrane od uh, nekog OPG-a koji zna šta radi, Uh, ne prljanje svojega tijela. Znači, tijelo je manifesta, fizička manifestacija naše svijesti. I možda ono nema svoju volju, ali naša volja je iznad našeg tijela. I uh, mi moramo hraniti naše tijelo s nečim što je kvalitetno. I gle, nije sad poanta da ti nećeš nikad pojeti sladoled i slastičarne. Gle, naravno da hoćeš. Mislim, sve pet, sve ok. Ali pazi načelno šta jedeš. ok i kakva je vibracija te hrane, to je užasno je važno. Znači, važno je ko je zamjesio taj kruh, a stvarno je važno. I važno je disati čisti zrak i važno je da ti vani ulice su čiste i mirne i uredne. Važno nam je za našu vibraciju. Jer ako su ulice čiste i mirne i uredne, vani su ljudi malo bolje volje, malo su mirniji, malo su sretniji. I primijetit ćete da države koje imaju dobro uređenje prostorno, da su ljudi mirniji. <laughs> Tako da, sela koja su lijepo uređena, ljudi su bolje volje. Samo primijetite, ne? U svakom slučaju, evo, meditirati i stalno preispitivati, to vam je savučao i to unositi čistu hranu, truditi se ne unositi gluposti u svoje tijelo, čist, piti čistu vodu, da, voda, voda, uf, Voda vam je brutalno važna i uh, sve stvari koje mi sad radimo, uh, svi ovi naši, ne znam, strasti i boginje i, i ove naši neki novi, novi uh, iskoraci u jako zanimljive teme uvijek ćete imati blagoslov vode. znači svaka voda koju uzmete u svoje tijelo, ako je ona došla u plastici, ta plastica, je, plastica, ta plastika je pustila svoju vibraciju u tu vodu. ako je vi nju niste blagoslovila, što to znači blagosloviti vodu? Mislim, u krajnjoj liniji imamo to je u crkvi, ne? Znači, blagosloviti vodu znači dat dati joj malo ljubavi, kako god hoćete. Znači, blagoslov je samo na vama. A, možete reći ti si puna ljubavi i radosti i ja te volim. Možete reći ti si puna nade i vjere i pogoniš moju volju. Ti možeš joj reći šta god hoćeš. Ja počinjem svoj dan sa blagoslovom vode. Uvijek. A, sljedeće, na što ćemo preći, znači čistoću smo prošli više manje, mislim da tu nema nikakvih pitanja. Santoša. Santoša je zadovoljstvo jer imaš sve što imaš. Znači, draga kreacija, ja sam velika primateljica. Pazi što sve imam. Okay. Šta sam sve primila? Znači, zahvalan sam na svemu šta, što mi je dano. Za početak ne postoje zasluge. Znači, puno puta, mi svaki dan ti čuješ tu riječ, jo, ja to nisam zaslužila ili ja sam zaslužila bolje. Nema zasluga. Samo tvoja vibracija Postoji. Ako ti vibriraš, zaslužio sam, onda ćeš dobiti. Ali ako vibriraš, zapravo nisam zaslužio jer imam neke blokade u svojoj glavi oko razno raznih stvari koje nisam prepoznao i nisam riješio, onda nećeš dobiti nagradu za svoj rad. Također, ako krećeš sa idejom da radiš svoj rad zbog nagrade, zaboravi. Nećeš dobiti nagradu. Znači, zasluge ne postoje. Ajmo ih samo izbrisati. I reći, gle, nema veze. Ok. I krenut, sa, zahvalan sam na ovoj vodi. I zahvalan sam, zahvalno za svoju vodu i zahvalno za svoju hranu su vam brutalno važni rituali. Znači, ako ti nisi pozdravio svoju hranu i svoju vodu, ali svoju hranu na svakom obroku kojeg si pojeo, nisi se sjetio... Ubaciti se u vibraciju zahvalnosti, barem tri puta dnevno koliko jedeš, a realno jedemo puno češće. <laughs> okay. Znači svaka trešnja koju si ulovio usput, mm, zahvalan sam na ovoj hrani. Opa, trešnja. Okay. Um, Zahvalnost općenito je važan ritual i to znate i sami. Ne? I u krajnjoj liniji... Um, Imate tako divne rituale, ne znam, meni su ovi šamanski rituali naši predivni, kad mi imamo molitve sedam smjerova i onda na kraju svega zahvališ na daru života, zahvališ na svim precima i potomcima i na tome što je majka zemlja živa ispod tvojih stopala i zahvališ na tome što šta si živ. E, to je apsolutno promijenilo moj pogled na život. Znači, kad sam čula prvi put tu zahvalu, riknula sam, čeći, zahvala sam na svojim precima. A ja u sto problema bila tad sa svojim precima. I ono, mislim se, pa da, zahvalna sam što su me rodili, jer realno, mislim da nema njih, ne bi bilo mene, ono, hvala. I onda shvatiš koliko zapravo zahvalnosti nismo nikad rekli nismo nikad izjavili iznutra, ne moraš ti sad nazvat mamu i reći, e, znaš, no, mama, ja sam ti jako zahvalna što si me rodila, zna, zna ona to, sve ok. Uh, unutarnja zahvalnost, ne znam, meni je to donijelo to da ja se probudim svako jutro i kažem, vau, wow, ja sam živa, opa, jej, ono, zahvalna sam što sam živa i zemlja je još uvijek tu i gled, nije zemlju tres. I svi koji žive u Zagrebu i probudili su se ono pred jedno, dva, tri mjeseca, a sve se treslo. I taj trenutak, ja sjećam život tog trenutka, on, je mi, on mi je isto pomaknuo taj jedan svačanje života. Znači, toliko se tresla soba, probudio me tres toliko se tresla soba da je bilo dosta upitno da li ću ja to preživit, taj čas. Ne? I kad sam to preživjela, ta zahvalnost Wow, ja sam, opet sam živa. Gle, i ovo jutro, ovako je počelo, ja sam i dalje živa. Čovječe, kako je ovo dobro. Ne? Uh, donese ti taj jedan optimizam u život. I to je opet samo tvoj proces. Znači, to nema nikakve veze sa nikime vani. To što si ti sretan, jer sunce sija i ptice pjevaju, i nije zemljotres, ono, <laughs> uh, ne moraš ti nikome to reći. Ali gle, jedno jutro se nećeš probuditi. I to je činjenica za sve nas. I ta činjenica je super zanimljiva, jer kad znaš da će se jedno jutro nećeš probuditi, onda to jutro koje si se probudio ima puno, puno uh, ljepšu aromu. Tako. I kad se zapitaš koliko si zahvalan na samom svom životu, a nisi ništa realno napravio da ga dobiješ, onda shvatiš da ne postoje zasluge. Okay? znači ja sam ničim izazvala dobila ovo čudo ovu čaroliju da je živim ja sam dobila cijeli svijet sva moja iskustva cijeli ovaj život da cijeli ovaj svijet da ga posjetim ja se nadam da ću moći uskoro opet znači čovječe koja sam ja primateljica samo sekundu jes A i zapravo zahvališ kreaciji što imaš ovaj život. I um, to je ono što je meni promijenilo život. Ljudi imaju razne prakse, znači zahvale za razno razne druge stvari koje ih dovedu do te santoše. Santoša znači stvarno biti zadovoljan sa svime što ima. To ne znači pomiriti se sa malim. To znači biti zahvalan na životu. E i na tijelu i na svemu što ti dolazi e, i naizgled je ovaj naš život totalno nesavršen ali zapravo mi smo oni koji igramo tu igru e? i zapravo je savršena i tijelo je savršeno i sve je zapravo savršeno samo mi to ne vidimo na taj način i pričali smo prošli put o tome kako zapravo a, naš, naš spirit stalno viče sve je savršeno a naš đuro vrišti kako bi on neke poboljšanja ali dobro e, sljedeća, znači treća naša točka u našim nijamama je takozvani tapas kojeg smo već pomenuli e, tapas znači goriti e, goriti za životom odnosno to je zapravo volja to je ta famozna volja da ti odlučiš nešto i da onda kreiraš to što si naumio napraviti e. naumio znači ili pomislio ili rekao ok i tapas je ono što nas tjera na stalni rad, na stalno kopanje po nama samima, na stalnu, nazovimo disciplinu. Tapas je zapravo ono što nama daje sidro u, naše, u našem danu. I svaka naša praksa je zapravo sidro. Šta god da radili, meditirali, radili jogu, plesali, pjevali, bilo šta. To, pozdravljali vodu, pozdravljali hranu. Znači, svi naši rituali koji postoje u našem životu su naše malo sidro. I oni su tu da nas podsjete šta mi stvarno hoćemo. I kad se recimo idete baviti magijom, apsolutno je obavezno da ti imaš oltar. I to bude totalno smiješno, jer ti, totalni like, ono, zabriješ na neku magiju i onda sad odjednom čeće moram imati oltar. Mislim, nemam pojma šta treba staviti na taj oltar. Mislim, ništa mi još nije, ne, ne znači, nikakav simbol, nikakav kristal, ništa mi to ne znači, ali moraš imati oltar. Zašto? Zato da bi te podsjetio da se baviš, da si se odlučio baviti time. A, recimo ne znam, naše prakse koje mi često dajemo su tuširanje hladnom vodom. <laughs> Zašto? To je sidro. Ja sam odlučila sebi to napraviti. Ja prva koja mrzim hladnu vodu i toliko puta čujem to, ja mrzim hladno, ja ne mogu hladno. Možeš. Visi samo kako percipiraš šta je to zapravo. Znači, to je moje sidro. Ja prvo što napravim ujutro, odradim neke krije i bum, pod hladan tuš. Zašto? Zato što hoću dat dokaz kreaciji da mislim ozbiljno. Točka. Svaka praksa meditacija pranejama, šta god radili, kava, kava je isto ritualna stvar, ako je tako svatiš, Cigareta, cigareta je ritualna ritual ako hoćeš, ali moraš znati, to mora biti svjesno, to nije nešto što tapas mora biti svjestan. Znači ako ti popiš kavu zato da bi popio kavu jer ti je to navika, onda nije to to. Ali ako ti posvetiš svoju kavu i kažeš joj ja ću je danas slušati u svojoj ominjenoj šalici, ovo nije kava inače, ali nema veze, ja znači, ću si je skuhati i onda ću je voliti. Ja volim svoj život kroz ovu kavu, onda je to tapas. Okay. Um, također tapas ima jako puno uh, različitih načina na koji se on događa znači ta neko ta naša volja je snažna i uh, tapas na mentalnoj razini znači oprostiti svojim roditeljima po tri tisućeti put jer su te uvrijedili ili su te povrijedili ili oni pojma nemaju što ste napravili a tvoj đuro je protumačio to tako kako je ne? Uh, tapas je uh, ne odreagirati bezobrazno na neku bezobrazluk. Tapas je bilo koja praksa koja tebe vodi u neku sreću, ali istovremeno tapas će te vrlo često odvesti izvan granica ugode. Znači tapas je često na prvu neugodan, tipa hladan tuš, ne, ili ne znam, šamanski rituali, ili aštanga joga. <laughs> okay. Znači, nešto što te vodi malo izvan tvojega granice konfora je tapas i tu si ti zapravo u poziciji da pokažeš tu svoju odluku i da pokažeš tu svoju volju ne i da pokažeš da si čvrst u svojoj namjeri to je brutalno je važno da se držiš svoje riječi da, da se držiš svoje odluke da, da ako kažeš ja ću, dan, ja ću svaki dan raditi svoju praksu a, sva njenost svi izgovori sve ja ne mogu sve što ti više ne želiš u svom životu će izgorit na oltaru tvoje volje. Okay? Tvoja volja je iznad svega. To je strast koja pogoni tvoj život. Tvoja volja je ono što si ti odlučio. Makar bilo malecko. Šta manje, tim bolje. Jer to je lakše. Okay? Malim koracima odlučuješ. Male stvari planiraš. Nemojte isplanirati odmah sad se prosvjetljiti. Isplaniraj poštovat pola prve jame. Ok, i onda iš dalje, znači malo po malo ispoštovat volju i uh, kako samog sebe promatraš i nadgledaš i putuješ na tom putu, znači jame i nejame su put, to traje i super je meni gledati, je ja držim ovo predavanje svake dvije, tri godine Svaki put je potpuno drugačije. Zato što sam ja potpuno drugačija. Ja sam njih te 3-2-3 tri, tri godine proživila na skroz tisuće, milijune novih načina. Ja razumijem tu temu na skroz drugoj razini. I to je ono što ti se događa s time, znači, ti dobivaš puno, puno bolje razumijevanje svog života. I ti kad vidiš kako razmišljaš, kako govoriš, kako se ponašaš, kako se mijenjaš i kako ta tvoja volja i ta tvoja vatra usmjeravaju tvoj život tamo gdje ti hoćeš, korigiraš tu putanju, gle ovo nije uspalo dobro, ok, ajmo sad ćemo drugačije, ne, nije poanta ni da bude teško, by the way, znači to što sam vam rekla, malim koracima, Ulaš naravno da ćeš pogriješiti, pogriješit ćeš, da ćeš obećanje, nećeš ga izvršiti, ali nije ideja da se izbičuješ, nego da sljedeće obećanje izvršiš. Točka. Jednostavno je, ako si ti prisutan i ako si svjestan, naravno, i ako si fokusiran na taj cilj, nazovimo to tako, odnosno put, ne? i... Um, da, Znači, ako se ti fokusira na taj put i ako si ti uh, monitoriraš, ako stalno radiš na tome što želiš da se dogodi, ti zapravo razvijaš svoju volju, ti razvijaš tu svoju strast, ne, i šta god želiš da se dogodi, ti znaš da moraš raditi na tome, ne, i... Da bi ti bio najbolja moguća verzija sebe, moraš raditi na sebi. Isto, što, isto kao kad hoćeš naučiti svirati klavir, glati ti moraš ići i učit. Ne, mislim, neće se dogoditi <laughs> prosvjetljilo me pa znam svirat klavir mislim ono moćna badat ali to je to znači, promjena prehrambenih navika i njegovanje empatije i neuzvraćanje bez obrazluka to je sve Praksa koja iz dana u dan ti se trudiš najbolje što možeš i ponekad ne uspiješ. Gle, nema veze. Idemo dalje. Eh? Ono što je bitno je da će kreacija vidjeti da si ti usmjeren. Znači, kolektivno energetsko polje će primiti tvoju namjeru da si ti uperio sve svoje objektive tamo di ti hoćeš ići. Ja želim biti najbolja moguća verzija sebe i dobivat ćeš plodove svoga rada natrag. I uh, to kad ti usmjeriš te svoje, uh, su svoju volju tamo gdje ćeš ići i počneš se baviti ovim temama kojima se baviš, je zapravo četvrta nijama, svadjaja se zove, to znači učiti o sebi, onda se stalno preispitivati. Ko sam ja? ako sam ja danas? A ko sam ja danas? ako sam ja za pet minuta? A ko sam ja bio jučer? I ovo što sad radimo vam je čista svadjaja. Ok, učimo kako dobiti najbolju moguću verziju sebe. I preispitujemo. Dok ja ovo pričam, vi preispitujete šta je tu kod vas. E? I to učenje o sebi, i taj stalni nadzor da vidiš svoja razmišljanja, to je zapravo znati želja. Ja želim znati čemu ja razmišljam svo ovo vrijeme. Mislim, ono ja zadnjih 40 x godina razmišljam. O čemu? <laughs> ono. <laughs> I um, svadjaja znači izvući stare tekstove jer sve ovo o čemu smo pričali je jako, jako, jako staro i mi vadimo uh, naše znanja iz šta je moguće starijih tekstova jer, uh, mislim, vede kao prvi tekst našeg, uh, naše civilizacije je najmudriji tekst koji imamo. Znači šta idemo starije to je mudrije i stvarno je kad idete to proučavati. Tako dakle, da ja svima kažem, treba pročitati Bhagavad Gitu. Da, treba pročitati Joga sutra, čak iako ako možda niste i ovi. Tamo je odgovor na pitanje kako da ja budem sretan. I um, to stalno promišljanje o vlastitoj prirodi je zapravo... Um, će nas dovesti do toga da uočimo sinhronicitete u svom životu, da, u, da uočimo ono što se ponavlja, da uočimo ono što smo dobili, ono što smo izgubili, ono što smo krivo napravili, ono što smo pravilno napravili i da počinjemo svačati da smo mi oni koji kreiramo svoj život, jer to, to je ključno ta spozna je ključna da bi ti dala još volje i još energije da ideš dalje. Jer postaje sve zanimljivije. Čovječe, šta ja sve mogu izmanifestirati? Kožiš ti to? Ja znam na ovoj nekoj uh, racionalnoj razini da ja mogu sve. Međutim, kad dobijem potvrdu toga da ja mogu sve, e onda se nađem u čudu. Čovječe, ono, stvarno mogu sve. Shit. <laughs> ok. Šta još mogu? <laughs> I uh, to te vodi u još veću znatiželju i još veću radost. I puno je lakše upogoniti svoju volju kad si znatiželjan. Puno je lakše inzistirati na toj svjesnosti i prisutnosti kad ti je ful zanimljivo. Kad je zanimljivo, ti sjedneš negdje i gledaš kakvi će ti se sinkroniciteti dogoditi da ti dobiš ono što hoćeš. I taj stalni napor tapas da sebe poboljšamo postaje sve lakši i lakši s vremenom šta si ti zapravo zaljubljeni u taj svoj put. E. A kao što vidite nije teško jer ovo sve ove stvari se bave nama, ja, ništa okolina, ne postoji okolina. Okolina je tvoja projekcija, točka, objektivna stvarnost ne postoji. E. I uh, kad mi shvatimo što mi jesmo, kad skinemo taj veo zaborava i avidije i tako dalje, kad shvatimo da smo mi stvarno kreator našeg života, iz koje god perspektive to gledali, možemo to gledati iz energetske perspektive, pa smo mi bog, bla, bla, truć, možemo to gledati iz ove skroz ljudske perspektive, a to je da ti vidiš samo ono u šta gledaš, <laughs> to je činjenica i ti to znaš. Ne? Uh, međutim, da, onda shvatiš da okolnosti i situacije nisu odvojene od tebe, i onda shvatiš da uh, ta kreacija se stvarno igra kroz tebe i iskušava ovaj fizički život. Ne? I uh, kad ti igraš svojeg lika i zavodiš tu svoju kreaciju, ti postaješ onaj koji odlučuje šta će se tebi dogoditi. I, ali ne odlučuješ o svim okolnostima, ne odlučuješ o nekakvom, nazovimo završnom rezultatu ali on uvijek bude puno puno bolji nego što si ga ti mislio da će biti to je fos zanimljivo šta god ti mislio da želiš na kraju dobiješ nešto što je puno bolje od toga i um, kad ti znaš da uh, si ti zapravo stalno povezan sa tim božanskim, nazovimo to tako Uh, I kad skineš taj veo zaborava i kad shvatiš da si ti besmrtno i vječno biće, da si ti taj ogromni spirit koji živi u ovom tijelu, uh, onda shvatiš i da ovo tijelo nije jedina tvoja kreacija, nego je to jedna od milijardi paralelnih kreacija tebe. I uh, to je zapravo zadnji taj krak, zašto smo otišli tako, tako daleko, ne? Otišli smo u zadnji krak Nijama, to je Išvara Pranidana. A to je, ja sam svjesna da sam ja spirit koji iskušava igru kroz ovo tijelo. I a, ima imate onu divnu priču o Brahmanu, koji, o Brahma koji spava i sanja ovaj život. Ne? I mi smo svi Bog koji sanja ovaj život i koji je zaboravio da je Bog i misli da sam ja. <laughs> I a, možemo to tako reći, a možemo to reći onak čisto jutonovski a to je prvo i osnovno da bismo mi bili najbolja moguća verzija sebe ne moramo vjerovati u ove sve stvari možemo samo shvatiti šta mi nismo znači kroz ovaj rad koji smo danas predstavili shvaćamo da mi nismo svoje navike je li tako ja nisam svoja navika ja ako popijem kavu ne popijem kavu i da ja sam i dalje ja tako mi nismo naša misao mi čak nismo ni mislioc naših misli ali to nije sad važno. Znači, mi nismo naša misao. Juče sam misla ovo, danas mislim ono. Tako, Ivana, tako? <laughs> mi nismo naše emocije. Juče sam bila tužna, danas nisam tužna. Znači, to ništa nismo mi. <laughs> znači, ako mi nismo mislioci naših misli, šta ćemo s tim mislima koje mi ne želimo? O, zanimljivo, je tako? Znači, možemo upravljati svojim mislima. Ne. Uh, no, dobro, znači, mi nismo svoje misli, nismo svoje odluke, mi nismo svoje navike. Da li smo mi naše tijelo? Šta će se dogoditi kad ja ušišam kosu? Ništa. Kad promijenim boju, ništa. Kad stavim novi tatu, ništa se neće promijeniti. Ja i dalje imam isti filin. Da ostane bez ruke. Ista stvar. Znači, u mojoj glavi, znači, tijelo nisam ja tako. Plus, moje tijelo je bilo kompletno drugčije pred 30 godina, isto koji vaše. <laughs> tako, u svoj glavi si taj, isto je, isto je. Totalno je isto u glavi, ne? Um, okolnosti, naše okolnosti. Da li smo mi naše okolnosti? Nismo tako, definitivno nismo. Ovo što se sad događa, to nisam ja. <laughs> Ovo je okolnost, nisam ja. I, uh, iako smo zapravo puno više nego što mislimo naše okolnosti, ali nismo niti to. Znači, tko sam zapravo ja? Tko sam ja? Ja Sanja, tko sam ja? Tko si ti Ivana? Tko si ti Nina? Tko si ti Irena? Tko si ti Vesna? Tko si ti Marko? Ko je to? Mi smo svi skup navika. Ok? Ono što smo krenuli. Skup navika, skup odgoja, skup kulture, skup iskustava koje smo mi tumačili, da su pozitivne ili negativne. Znači mi, Nismo ništa poz... mi smo skup nekih misli, sjećanja koje uopće nisu točna. Mi znamo da naša sjećanja nisu točna i to je to kad prvi put shvatiš što te zabezekne kompletno, a činjenica je da se mi sjećamo potpuno drugačije naše prošlosti. Znači, mi nismo ništa od toga, mi smo samo naša volja koja se sad odlučila pit kavu. Mi smo zapravo spirit koji živi u ovom tijelu, u ovoj gustoći. Besmrtni oblik energije. Mi smo energetsko polje u kojem je i ovo tijelo, i ova okolnosti, i ovo razmišljanje, i ove misli i emocije itd. Itd. i tako dalje i tako dalje. I to je zapravo znači, zadnji krak joge, zadnji krak nijame, išvara prani dana se to zove. Išvara je vrhovni bog. danas znači... A, pa recimo predati se, ali mm, kriva je riječ u hrvatskom jeziku. Ne? Pokloniti se možda, ne znam. To je zapravo ta vjera da ja nisam ovo malo glupo tijelo, ove glupi mali moza koji ponekad uopće ne može razmišljati zato što je samo buka unutra. I ta vjera da manifestiramo tu našu realnost i ta vjera da naša volja je jedino što je važno i naše ponašanje i razmišljanje je ono što gradi naš život e. i to vam je išvara prani dana. znači sve ovo o čemu smo pričali, ja nisam svoje tijelo ja nisam svoje misli, ja sam nešto skroz drugo i kad se ideš pitat tko sam ja, onda dođeš do prosvjetljenja a to nije strašno važno ono što ja jesam, ja sam zapravo utjelovljena ljubav jel tako? Ja sam nastala kao plod ljubavi. Svi smo mi ovdje nastali kao plod ljubavi. Nekakve. Nekoga. Naša mama nas je volila. To je činjenica. Mislim, ne možeš ne voliti svoje dijete. Možda ga voliš čudno, nema veze, ali ga voliš nekako. Mislim, ono, sve na ovom svijetu je nastalo iz ljubavi. Znači, ovaj zvučnik iza mene nastoji iz ljubavi, ova kamera je nastala iz ljubavi i, i ova odjeća, ovaj nakit je nastao iz čiste ljubavi nečije. Nekada. Okay? Moja kuća je utjelovljena ljubav i moj studio je utjelovljena ljubav. Znači, sve je to nastalo iz nekakve čudne situacije ljubavi. Tako? <laughs> A, tako da, evo, Išara prani danas, znači, mi smo spirit koji se igra ovdje, koji sanja ovaj život i zaboravio da je Bog i zato mi možemo komunicirati sa kreacijom. Ne? Sve što se događa, se događa unutar naše glave i samo je jedan subjekt Sjećate se toga? Znači, samo jedan subjekt, taj koji gleda iz naše glave ovo naše postojanje. I um, kad shvatimo uh, taj princip išvare dane um, iniciramo zapravo promjenu perspektive. Jer do trenutka kad mi shvatimo to sve zajedno, prošli smo cijeli ovaj put, uh, mi smo svi krenuli kao jedno malo bezvezno tijelo <laughs> tako, koje misli da je svoj um. Znači, tijelo koje misli da je svoj um, tako smo nekako krenuli. Ne? Međutim, u jednom trenutku, kroz sve ove prakse koje smo po putu pronašli, shvatili smo da, hej, pa mi smo puno više od toga. Mi smo neki spirit čudni, ne, ne mogu baš definirati, ali ono, kužim da nisam ovo tijelo, jer to ono se mijenja, a ja ne. I to nam inicira tu promjenu perspektive i kroz to zapravo dobijemo tu ludu zahvalnost za ovaj život i a, posljedično korekciju ponašanja i razmišljanja i počinjemo sve više i više djelovati iz ljubavi i onda postanemo najbolja moguća verzija sebe i onda dobijemo najbolju moguću manifestaciju. Eto, a, to je bilo ovaj brzinski presjek danas. Uh, evo imam tu još par pitanja, ako imate pitanje možete se uključiti, uh, možete uh, napisati na chatu. Evo imam jedno pitanje koje, kože, koje kaže ako može malo na temu korak naprijed, dva nazad. To ti je samo tako. <laughs> znači svi imamo korak naprijed i dva nazad, pogotovo u početku. Početak je dosta trnovit, uvijek je tako, zato što ne kužimo što radimo. I zato za duhov, duhovni put treba vremena, treba si dati strpljenje, treba si dozvoliti da griješimo. Jer i dalje, koliko god mi bili ovaj spirit u ovom tijelu, mi smo i dalje ljudi, mi smo došli tu u ovu fizičko, uh, fizičku kreaciju i griješimo. I to je ljudski, ili tako. Tako da, uh, kad imaš korak naprijed, natrag dva, umjesto da bjesniš na sebe i šiziš, što je obično... Moj osobni, moja reakcija na te stvari uh, daj si malo ljubavi znači to je normalno mi stalno imamo sa svim našim praksama gore dole gore dole gore dole šta god da radi u životu ono uh, uvijek je taj put je trnovit zato što naše, naš život je kompleksna stvar. Mi ne možemo očekivati da, da put uh, do sretnog života i put do najbolje moguće verzije sebe bude lagan. Zapravo je lagan, ali mi se puno bičujemo. Zato što mi od sebe očekujemo da budemo nekakvi kakvi smo si mi zamislili da jesmo. Ali zapravo ono što trebamo, trebamo raditi je glumiti da jesmo što jesmo, ali oprostiti si svaki put kad fulamo, jer ja ćemo fulat i to je samo tako i to je isto zanimljivo mi vrlo često kad fulamo i kad odemo u krivu <laughs> odemo slijedimo neki krivi put uh, i na tom krivom putu zna biti jako jako zanimljivih stvari tako da ja bi primijenila tu uh, ovu ideju da je sve igra mi smo došli tu se igrat i kad ne shvaćaš sve previše ozbiljno, odnosno kad nisi vezan za rezultate, onda stvari budu puno lakše. Onda se puno lakše oprostiš i onda zapravo i manje griješiš. I onda imaš malo više koraka naprijed, malo manje natrag. Ali kažem ti svima nam je tako i to je zapravo zabavno. Zamisliš šta bi bilo da ideš samo naprijed. Ne bi imao taj gušt kad shvatiš nešto što već deset godina se baviš nekom temom i nikako da je skužiš i stalno imaš feeling da si sve gori i gori u tome svemu i da sve manje razumiješ i onda jedan dan, bang, shvatiš, wow. I onda te to lansira kao pračka. E, ali ako nemaš to, nego im, imaš stalno shvaćam, shvaćam, idem, idem, zapravo je dosadno. E, a mi nismo došli tu da nam bude dosadno. To smo svi shvatili. Već. Sad. <laughs> Tako da evo, ovo je uzbudljivije Korak naprijed, natrag dva <laughs> Hvala tebi Evo a, 8 i 13 Nisam danas previše zabrijala Jer sam brzo pričala <laughs> Nadam se da vam je bilo zanimljivo I dalje vas pozivam Ako hoćete a, Možete pitati bilo šta od ovog Da li vam je sve bilo jasno Ok, svi kažu da, neke glavice se pomiču. Ok, da li je bilo nešto što niste, mm, što nije bilo primjereno, <laughs> šta vam možda nije sjelo? Super je bilo sve jasno. Ok, doki. Ako je tako, kad će prijaviti ovo sutri, ajme, joj, ja ti nije, ja, ja, ja si ti za ove usmene, za, usmene stvari sam puno više. Ti ja onda, ja ti se puno pripremam za ovo moje predavanje, ja ti se pripremim, uzmem si cijeli dan, ja se pripremim i onda se pripremim, sjednem ovdje i onda napravim nešto skroz drugo. I, i, da. i, onda kad bi nešto napisala, onda bi to za uvijek ostalo. A kako se ja stalno mijenjam, tako se mijenjaju i moja spoznaje o tome. Tako da, prijevod joga sutri očekujte kad budem pred smrt. Kad budem shvatila da sad je možda vrijeme da to zapišem. Eto, to je hvala vam puno na slušanju i hvala vam puno što ste večer proveli sa mnom. Sretan rođendan svima koji imaju rođendan. <laughs> Ljubim vas i želim vam super vikend. <laughs> Bye. Bye. Pozdrav.